Dobrodošli u obrazovni radio program EAMDE, Evropske krovne asocijacije za nacionalne organizacije osoba sa neuromuskularnim oboljenjima u 2021. Ovo je posebna radijska emisija namijenjena osobama sa neuromuskularnim oboljenjima, članovima njihovih obitelji, njegovateljima i javnosti koja možda ne poznaje dovoljno mišićnu distrofiju. Ja sam Tomislav Gol, generalni tajnik EAMDE, ali i vaš radijski voditelj ovog programa. Glavna svrha programa je povezati ljude sa neuromuskularnim oboljenjima, identificirati moguće nove slučajeve i razgovarati o životnim pričama osoba kojima je dijagnosticirana neka od neuromuskularnih dijagnoza. Program će svaki puta ugostiti drugu zemlju i jedan puta u mjesec dana, i to zadnje srijede u 10 sati prije podne, upoznati vas sa njihovim stručnjacima, udrugama i osobama sa neuromuskularnim oboljenjima. Što znači svaka emisija bit će realizirana na lokalnom jeziku zemlje domaćina. Emisija će se snimati i u video formatu putem Zoom platforme, a snimke će biti titlovane na engleski jezik za širi javni pristup. Emisije se snimaju u formi intervjua u trajanju od oko 60 minuta sa različitim gostima u različitim zemljama. Ovu radio emisiju za osobe sa neuromuskularnim oboljenjima podržavaju tvrtke Novartis, PTC Therapeutics, Roche, Biogen i partneri Savez društva distrofičara Hrvatske i Radio 92 FM, radio lokalne zajednice u Hrvatskoj. Uz njihovu podršku emisija će dobiti širi doseg i slušanost u Europskoj uniji. U ime AMDE zahvaljujemo se na njihovoj ogromnoj podršci, a vi, poštovane slušateljice i slušatelji, ne zaboravite pratiti web stranice www.eamda.eu gdje će sve snimljene i titlovane na engleski jezik emisije biti objavljene za kasnije gledanje i slušanje po vlastitoj želji. A sada je vrijeme da vas povedemo u novu zemlju na našem putovanju. Ovaj puta to je Hrvatska. I prepustim vas našoj hrvatskoj moderatorici, gospođi Marici Mirić, predsjednici Saveza društva distrofičara Hrvatske. Marice, dobar dan i dobrodošli. Vrijeme je da sve naše slušatelje, ali i gledatelje koji nas prate putem YouTube kanala upoznamo sa Hrvatskom i nekim zanimljivim gostima. Poštovani slušatelji, sad je vrijeme da vas povedemo u novu zemlju na našem putovanju. Ovaj tjedan to je Hrvatska. I prepustimo vas vašoj današnjoj hrvatskoj moderatorici, gospođi Marici Mirić, predsjednici Saveza društva distrofičara Hrvatske. Marice, dobar dan, dobro nam došli. Vrijeme je da sve naše slušatelje, ali i gledatelje koji će nas pratiti putem YouTube kanala, upoznamo sa Hrvatskom i nekim zanimljivim gostima. Evo, drago mi je da je EAMDA započela ovaj jedan serijal koji će zasigurno sve nas daleko više upoznati, povezati i pružiti nam suradnje za mogućnost suradnje u većem obujmu, posebno u ovo vrijeme COVID-a kada smo sve više vezani na kontakte putem Zooma i sličnih platformi, što znači omogućeno nam je da ipak ne moramo putovati, posebice ne osobe sa mišićnim distrofijama kojima je to teško. Mi ćemo kroz ovaj serijal prikazati ono što u Hrvatskoj se radi, znači kao Savez društava distrofičara šta radi, kako medicina napreduje u tom području, što prati i u kojem smislu, ali zasigurno najvrijednije ono što ćemo prikazati to je kakva je korisnička perspektiva osoba sa neuromuskularnim bolestima u Republici Hrvatskoj, i to kroz dvoje, rekla bih, vrsnih sugovornika. Jedan od njih je Davor Komar, naš paraolimpijac. Evo, ovih dana sada već polako stežemo prste da navijamo, da nam adrenalin malo raste za Tokio i očekujemo uspjeh i želimo mu uspjeh. A druga sugovornica je Katarina Strunjak, jedna mlada osoba s neuromuskularnom bolesti koja pokazuje da u pravilu, osim onih prepreka koje baš ograničava sama bolest, društvenih prepreka nema ukoliko je čovjek motiviran, skoncentriran i angažiran. Marice, možda u ovom trenutku ipak da sve one koje nas prate upoznamo sa par riječi sa Savezom društva distrofičara Hrvatske. Dakle, to je krovna organizacija, koliko udruga, članica i možda neke od najvažnijih projekata sa kojima se Savez u ovom trenutku bavi, a ima ih, ja bih rekao, jako puno.
Da, Savez djeluje od 1970. godine i cijelo vrijeme imao je liderstvo koje moramo reći da smo iznimno ponosni na njih, od osnivača Stjepana Bosaka preko Miralema Mehmetovića, pa potom Željka Klepača, Tomislava Gola koji je ovdje u razgovoru sa nama, pa sve do mene. Imali smo uistinu jednu uzlaznu putanju i danas smo na neki način establirani sa određenim projektima koje provodimo. U prvom redu profilirali smo se kao centar znanja za neuromuskularne bolesti i tu sa Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva provodimo projekt centra znanja u području društvenog razvoja, gdje u ovom području u kojem djelujemo imamo zadatak da naših 28 udruga članica koje djeluju u cijeloj Hrvatskoj educiramo o najvažnijem dokumentu koji imamo u svijetu, a to je Konvencija o pravima osoba s invaliditetom, zatim svakako o ciljevima održivog razvoja i naravno o novim strategijama koje su se ove godine pojavile u Europi, to je Europska strategija, ali i akcijski plan za provođenje stupa socijalnih prava. Znači, to je sve kroz taj projekt objedinjeno i moramo podizati razinu svijesti i raditi na kapacitetima naših organizacija. Daleko vrijedan projekt je i projekt rijetke bolesti, čvrsta mreža podrške, to je projekt koji je financiranje iz Europskog socijalnog fonda, ali sa njim smo zaposlili 4 koordinatora u 4 županije, želeći da udrugama u tim županijama pružimo podršku, da im malo educiramo mlade kadrove i da održivost tih udruga postane vidljiva i da nemamo problema sa radom. I ti koordinatori osim toga su imenovani i da surađuju sa lokalnim dionicima koji su vezani za osobe s neuromuskularnim bolesnicima, od centara za socijalnu skrb, zdravstva i šire. Uz taj projekt provodimo i različitim koracima do jednakosti. To je jedan projekt neformalnog obrazovanja po školama gdje pokušavamo svake godine u jednoj od županija u osnovnim i srednjim školama senzibilizirati učenike za njihove vršnjake sa mišićnom distrofijom, ali govorimo i o sprječavanju vršnjačkog nasilja i svake godine obilježavamo i Nacionalni dan borbe protiv vršnjačkog nasilja. Projekt koji provodimo još također je i trogodišnji program koji se zove Podrškom do inkluzije. Kroz taj program želimo od vrtića preko osnovne, srednje škole, fakulteta do zapošljavanja senzibilizirati sve one koji su tu dionici, ali isto tako i pomoći mladim osobama sa različitim knjižicama, uputstvima kako se osnažiti i djelovati i boriti se za svoja prava. Ono što provodimo to su i brojne kampanje, od njih je najznačajnija ona koju ste i vi pokrenuli još ranije, a to je obilježavanje 21. svibnja Nacionalnog dana osoba od neuromuskularnih bolesti, kad svake godine se prigodni program priprema, ali sa mrežom udruga na terenu, tako da je to ipak nešto što je sve hrvatsko. Potom obilježavamo Međunarodni dan ALS-a, to je 21.6. kad toj skupini osoba s najtežim bolestima posvećujemo pozornost. Evo, u tijeku je upravo sada 8. mjesec, to je mjesec spinalne mišićne atrofije. Mi smo, što mogu vidjeti naši slušatelji, od cijeli mjesec objavljivali i još sada objavljujemo priče naših mladih oboljelih od spinalne mišićne atrofije. One imaju više značaja. Jedno je da se o tome piše, da ostanu pisani tragovi, ali najvažnije je da mladi sa spinalnom mišićnom atrofijom pokažu da to nije prepreka i to su priče koje su stvarno fascinantne, to su rezultati koje su oni postigli u životu, a naši slušatelji imaju priliku vidjeti njihove slike, vidjeti na tim slikama o kakvim
kakvim se iznimno teškim oštećenjima radi. Također provodimo i kampanju za pokret, to je sada 22. rujna, kad pokušavamo senzibilizirati javnost da pomogne, pruži podršku osobama sa neuromuskularnim bolestima, pa kampanja se provodi u svrhu nabavljanja nekih pomagala koja još uvijek nisu na listi da bi se mogla dobiti besplatno. Jedan od važnih datuma je svakako 7. rujna, to je Međunarodni dan svjesnosti o Dušenovoj mišićnoj distrofiji, za koji smo pripremili priču jednog našeg mladića koji boluje, ali naprosto je već 3 puta pobjedio tu bolest i iz one, da kažem, situacije gotovo odlaska vratio se kao Feniks iz pepela, ali bismo željeli i javnosti osvijestiti koliko je važno tim osobama sa Dušenovom mišićnom distrofijom pružiti potpore. Obavljamo brojne druge programe kao medicinsko savjetovalište, to nam je iznimno važno jer obično ljudi nemaju dovoljno vremena kad odu na liječničke preglede pa da razgovaraju sa svojim liječnikom i onda liječnica neurologinja pruža te savjete. Najvrijedniji dio saveza je osnivanje foruma mladih. Forum mladih je skupina od 50 osoba koje su se okupile, koje rade peer counseling savjetovanje, koje međusobno razgovaraju, razmjenjuju iskustva, okupljaju se na kampu mladih i jednostavno predstavljaju perspektivu za neku budućnost. A okupljamo i roditelje kako bi oni jedni drugima pomogli da ne bi prolazili kroz ista iskustva koja su neki već prošli, pa 2 puta godišnje okupljamo mlade i 2 puta godišnje roditelje kako bi razmjenjivali iskustva. Svakako želim napomenuti sada da je Hrvatska već i nekoliko godina domaćin kampa mladih EAMD. Taj kamp, nažalost, zbog ove situacije sa korona krizom je zaustavljen 2 godine, iako smo pripremili neke inovativne ideje koje bi se u tom kampu primijenile, ali vjerujem da sljedeće godine će biti prilike za to. I hoću reći, ono što nam je važno, to je suradnja sa liječnicima, suradnja sa lokalnim, sa državnim vlastima i u suštini međusobno umrežavanje. Tako da mislim da Savez je dobro trasirao svoj put kad je bilo uvođenje novih lijekova. Održali smo i razgovor sa ministrom i sazvali saborski odbor koji je o tome raspravljao i pisali pisma i poticali i prema ministarstvu i prema HZZO-u i danas smo ponosni što evo ipak živimo u jednom svijetu koji je ravan sa ostalim evropskim zemljama što se tiče primjene tih novih medicinskih dostignuća, jer ja moram reći u mom osobnom 30-godišnjem radu kad sam se pojavila i dugo djelovala kao volonterka u društvu distrofičara Zagreb, najveći san mi je bilo da jednog dana dočekam da se pojavi lijek koji će omogućiti da osobe sa neuromuskularnim bolestima ipak ne žive ovakav život sa takvim progresijama i sa takvim teškoćama kakav žive. Evo sada smo na pragu toga i to je ono nešto što vidim kao svijetlu točku i kao jednu mogućnost da se stvarno unaprijedi kvaliteta života tih mladih osoba, ali i njihovih obitelji, a onda i sve nas kao društvenu zajednicu da to učini sretnim. Ovu radio emisiju za osobe sa neuromuskularnim oboljenjima podržavaju tvrtke Novartis, PTC Therapeutics, Roche, Biogen i partneri Savez društva distrofičara Hrvatske i Radio 92 FM, radio lokalne zajednice u Hrvatskoj. Uz njihovu podršku emisija će dobiti širi doseg i slušanost u Europskoj uniji. U ime AMDE zahvaljujemo se na njihovoj ogromnoj podršci, a vi poštovane slušateljice i slušatelji ne zaboravite pratiti web stranice www.eamda.eu gdje će sve snimljene i titlovane na engleski jezik emisije biti objavljene za kasnije gledanje i slušanje po vlastitoj želji. Danas
imam posebnu čast da mogu obaviti razgovor sa eminentnom gošćom, profesoricom, doktoricom Ervinom Bilić, primarijusom, koja je specijalistica neurologije, ali i subspecijalistica onoga što je nama posebno značajno, a to je područja neuromuskularnih bolesti. Također, profesorice, vi ste i predstojnica klinike za neurologiju Bolničkog centra Zagreb, ali i Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, što nam je jako značajno, te VD voditeljice odjela za neuromuskularne bolesti i kliničku neuromiografiju klinike za neurologiju KBC-a Zagreb. A ono što želim posebno istaknuti, to je da ste i voditeljica referentnog centra Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske za neuromuskularne bolesti i kliničku elektroneurografiju. Evo, to je jedan ovako opsežan opis vaših dužnosti, od kojih ne znam koja je više zahtjevna, ali ono što je za nas kao korisnike bitno, a to je vaš impresivan rad sa korisnicima, sa pacijentima, od kojih svi redom daju najljepše ocjene, ne samo za ono što je kod vas neupitnu stručnost, nego i za onaj ljudski pristup i za komunikaciju, koliko god je to potrebno. Pa prema tome, voljela bih da nekako kažete i kako ste se opredijelili za neurologiju, a i kako doživljavate taj cijeli spektar svoga rada. Hvala vam puno, gospođo Mirić, na ovoj dragocjenoj prilici da budem mali dijelić ovog važnog i kontinuiranog događanja. I samo moram reći da ničega ovoga ne bi bilo, niti bi ja išta mogla da nije bilo naših učitelja, od profesorice Jušić koja je de facto donijela neuromuskularne bolesti na ovo područje, profesorice Šoštarko, Žagar, ali i svih današnjih suradnika. Naime, imam krasne suradnike, imamo jako puno mladih, perspektivnih neurologa, svi su na doktorskom studiju, svi se bave znanstvenim radom i jako vole raditi s bolesnicima. Tako ima nas puno, ja sam samo sad u ovom trenutku reprezentant, ali jako puno ljudi je bilo i trenutno je uključeno i ako dragi Bog da i nastavit će raditi ovaj jedan lijepi dio neurologije. Meni su se neuromuskularne bolesti dogodile, nisam ih, moram priznati, birala, međutim sam se jako brzo zaljubila u njih, a posebno to je težak dio neurologije, ali ono što je najljepše u njemu to su naši bolesnici koji su uistinu specifični kao osobe, kao ljudi i ne kao neurolog, nego kao osoba. Mislim da od njih sam jako puno naučila, jako puno su mene promijenili na bolje i mislim da svi mi smo bolji baš zato što radimo sa tako specifičnim osobama koje sa velikom upornošću, enormnom hrabrošću i skromnošću nose velike terete. Naravno da svi imamo uspona i padova, ima teških dana, ima suza i tako, ali generalno govoreći mislim da je uistinu velika sreća baviti se neuromuskularnim bolestima. Da, baš ste me dali i šlagvort za sebe, da kažem. Mene iste su impresionirali i isto nisam više mogla izaći iz toga područja. To je ono gdje se radi o ljudima koji imaju neizmjerno strpljenje i upornost. No, uz samo ovaj vaš, da kažem, stručni rad, mi smo ponosni što ste vi vrlo aktivni i u ovom znanstveno-istraživačkom radu. Znači, vi potkrepljujete ova svoja iskustva s tim radom i kakve su tu međunarodne suradnje, nacionalne konferencije i sve ono što vi u tom području radite. Pa mi smo dominantno orijentirani na znanost u okviru kliničke neurologije i neuromuskularnih bolesti i evo, jako sam ponosna da smo i dio Europske mreže za amiotrofičnu lateralnu sklerozu, dio Europske mreže za ispitivanje novih lijekova o amiotrofičnoj lateralnoj sklerozi. Evo, baš smo danas uz pomoć doktorice Hančević poslala jedan upit ako bi nas možda uključili, odnosno naše bolesnike, u jednu međunarodnu studiju. Povezani smo s kolegama na Institutu za mozak. Jako nas je unaprijedio profesor Borovečki i njegov centar za kliničku genomiku. Recimo mi od negdje 3. mjeseca prošle godine, 2. smo u mogućnosti u Hrvatskoj napraviti analizu kliničkog egzoma. Znači ne samo tražiti jednu po jednu bolest pa dok se i liječnik i bolesnik ponekad ne iscrpe u potrazi za dijagnozom, mi možemo u jednom aktu napraviti cijeli klinički egzom. Tako da mi u biti ono sve što, u konačnici naš referentni centar se sastoji od ljudi koji nisu uopće neurolozi, od pulmologa, radiologa, neuroradiologa, psihijatra, fizijatra,
profesorice Fumić koja je biokemičar, a dio je našeg centra. Znači sve to skupa zajedno kad se radi, onda nekako rezultati dolaze sami. I ono što me iznimno veseli je što među neurolozima mladima smo pobudili veliki interes, ne samo u Hrvatskoj, nego i u okolnim zemljama. Na našem zadnjem simpoziju bilo 280 ljudi, a bio je online. To je impozantan broj. To je impozantan. Ili recimo mi organiziramo kako ova epidemija online redovite edukacije za specijalizante na koje se u pravilu ne ulogira manje od 60 specijalizanata. Znači hrvatski specijalizanti, to su ljudi koji će liječiti naše bolesnike, nastaviti liječiti. Meni jako me veseli taj kontinuitet interesa za neuromuskularne bolesti. A onda dođu nekako kao rezultat toga inercijom, dođu kao logičan slijed i međunarodna suradnja i znanstveni rad i projekti i rezultati. Ali primarno orijentirati se na pacijente, a onda ovo drugo samo dođe sve. Da, sve je to u suštini doprinijelo, čemu ja svjedočim, jer pratim produljenju životnog vijeka osoba sa neuromuskularnim bolestima uz snažnu neurologiju i pulmologija je napredovala i ovo što kažete, ove aktivnosti doktora Borovečkog. Mene bi malo zanimalo da nam nešto ipak kažete od tih svih novina, svakako najveće kampanje u kojima ste i vi osobno sudjelovali su bile upravo za uvođenje ovih novih najskupljih lijekova koje je Republika Hrvatska, na što smo mi ponosni, uvela daleko prije nego neke razvijenije zemlje. A kako je to išlo i na koji način vi sada radite, koliko je to osoba uključeno? Ovako, ono što je možda najveće iskustvo imamo zbog broja bolesnika, to je definitivno liječenje spinalne mišićne atrofije kad govorimo o novim lijekovima, neuromuskularnim bolestima. Mi u našem centru trenutno imamo registrirano 52 odraslih bolesnika, osoba koje boluju od spinalne mišićne atrofije. Ako netko možda ko nas bude slušao, gledao, boluje od spinalne mišićne atrofije ili nije siguran da li ima tu bolest, onda se treba nama javiti i naravno onda provedemo pregled, svoju analizu koja je potrebna i svi bolesnici imaju naravno pravo na liječenje. Ono što me osobito veseli što evo ga, ja nadam se da će uskoro biti registriran još jedan peroralni lijek za spinalnu mišićnu atrofiju, Risdiplam, a u našem centru imamo negdje tako nešto, naravno više ljudi na nusinersenu, ali imamo i značajan broj ljudi koji su, odnosno osoba oboljelih od SMA na Risdiplamu. Tako da sve što postoji za odrasle osobe oboljele od SMA, naši bolesnici dobivaju. Evo, nedavno smo tamo negdje od 5. mjeseca ove godine u prilici da pitamo ljude koji lijek žele, da li žele nusinersen. To je stvarno pravo izbora, najveći doseg koji se može postići. Ali nije spinalna mišićna atrofija jedina, kod nje je to prvo krenulo i najdojmljivije u istinu, ali evo ga, baš sam sad pripremam jedno predavanje, zadnjih par mjeseci gledam radove o nekim podtipovima amiotrofične lateralne skleroze. Ima uistinu uzbudljivih i prekrasnih rješenja i nekakvih novih ideja o razumijevanju bolesti koje odmah dovode do ideje naravno i za liječenje. Slično je i sa Duchenneovom mišićnom distrofijom. Ono što je zajedničko svim tim bolestima neuromuskularnima je u principu to da su to bolesti dugoživućih stanica. Stanica koje se u pravilu ne obnavljaju uopće ili vrlo slabo. I to je razlog što će u budućnosti, ako sad gledamo od danas 10-15 godina unaprijed, od najveće koristi biti te bolesti otkriti rano. Jer svaka izgubljena mišićna stanica ili stanica donjeg motoričkog neurona izgubljena je za uvijek. I ono što možda kako gledamo od danas s ovim oduševljenjem, nekakvih 10 godina unaprijed ili čak i manje, ključna stvar će biti, i uvijek je bilo važno dijagnosticirati adekvatno bolesti što prije, ali sad kad imamo nove lijekove, bit će to još važnije i mislim, bez imalo ljubomore to mogu reći, da će ipak najveći posao graditi neuropedijatri. Jer će oni u svojoj domeni rano i vrlo aktivno, ciljano liječiti neke bolesti koje su možda bile nedavno neizlječive. Mi se jako zalažemo za tu ranu intervenciju, jer i kod Duchennea se može rano otkriti, a pogotovo vidimo, to ćete vi sigurno potvrditi, kod ove djece koji imaju SMA1 pri rođenju, koliko su veći napreci i kako oni napreduju u odnosu na one koji su kasnije otkriveni. Ja?
Da. Ali imamo, mi kažem, ja radim samo s odraslima i to me iznimno veseli, ali recimo i kod odraslih ljudi se vide veliki napreci. Ako baš govorimo o SMA, sama priroda bolesti, odnosno uzrok bolesti je takav da ljudi koji imaju blaži oblik bolesti imaju bolji odgovor izgleda na terapiju, jer terapija upravo djeluje preko onog protektivnog SMN2 gena, odnosno posredno njegovog produkta. Tako da mi imamo recimo bolesnika koji nisu mogli, ne znam, ustati s poda, a sad mogu skočiti. Ili ljudi koji mogu stvari koje prije nisu mogli. Jedan bolesnik je čak izrazio želju da bi učio voziti bicikl, jer kako imao SMA nije se usudio, nije mogao, sad je bolje, pa bi čovjek učio voziti bicikl. S tim da će sad negdje u rujnu biti taman 2 godine da smo počeli davati specifično liječenje, naravno u početku samo nusinersen našim bolesnicima. Ništa u životu nije idealno, to ima svojih ograničenja, ima svojih i tužnih situacija, a neki bolesnici su sami zatražili da im prestanemo davati lijek. To je traumatično, to su aplikacije iglom u kralježnični prostor, znači lumbalno dajemo, taj lijek intratekalno se daje. Međutim, ako bi morala dati nekakav pregled, mogla bih reći da je uistinu to možda u kliničkoj medicini, ako gledamo neuromuskularne bolesti, liječenje spinalne mišićne atrofije je definitivno najveći iskorak, ne znam od kada, ali uistinu nešto čemu se nismo možda sudili ni nadati prije par godina. Ono što je dodatna vrijednost ovih lijekova za spinalnu mišićnu atrofiju je što su na toj paradigmi, na tom razumijevanju programirane stanične smrti, odnosno zaštite, sada se razvijaju lijekovi za neke druge bolesti, za Huntingtonovu koreu, za amiotrofičnu lateralnu sklerozu. Veliki pomak se dogodio, a na temelju njega će se graditi neki novi pomaci. Tako da uistinu ima razloga za veselje i optimizam. Da, i mi sami smo jako sretni zbog tih rezultata koji se pokazuju, jer to je onda jedna geometrijska progresija, ne samo toj osobi koliko je ona sretna, nego i obitelj, cijela društvena zajednica utječe taj segment liječenja na nju. Tako je. A inače moram onako iskreno reći, pa i cijela zdravstvena skrb je sada, kad dođe liječenje, kad dođe taj jedan ne samo optimizam, nego i dodatna motivacija za cijeli sustav za liječenje, onda se i kompletna razina zdravstvene skrbi ipak podigne. I sam bolesnik koji bi možda jednom godišnje došao u bolnicu na pregled, dođe češće jer dobiva lijek, dolazi na kontrole. Onda smo i mi u prilici nešto bolje prepoznati. I nije samo stvar uvijek u bolesniku i njegovoj obitelji. I nas je to promijenilo. I mi kad imamo lijek za neku bolest, možda se ponekad još više trudimo, još više nam je stalo, još više pazimo, ne znam, da se bude dobro, da bude maksimalno dobro kako naravno u datim okolnostima može biti. Tako kad se to sve zajedno udruži, onda dobijemo rezultate koje ponekad i nadilaze same rezultate učinka specifičnog nekog lijeka. Da, mi kad smo o spirazi razgovarali, bili smo na razgovoru sa, tada je bio pomoćnik ministra, sa sadašnjim ministrom gospodinom Berošem, i on je upravo ovo istaknuo što ste vi rekli, to će i cijelu struku potaknuti, ne samo bolesnike, ne samo one koji su direktno zainteresirani radi unapređenja zdravlja. I zasigurno se slažem sa vama da je ovo iskorak koji, evo kako ste lijepo rekli, potiče i razvoj drugih novih lijekova za te brojne neuromuskularne bolesti koliko ih već ima. Kako vi gledate na razvoj genske terapije i da li su vaša očekivanja tu još nešto i daleko veća, jer već ovo samo peronalno uzimanje lijeka koje se sada očekuje je nešto lakše nego ovo direktno u kralježnicu. Znači, a ovo je opet nešto, neki pomak koji bi očekivao i liječenje, ne samo ono smanjenje simptoma, progresije i slično. Pa gensko liječenje je već tu za spinalnu mišićnu atrofiju, samo što ono nije primjenjivo zbog prirode bolesti za odrasle bolesnike i provodi se adenovirusnim vektorima. Znači virus, specifičan virus koji voli napadati, možemo reći, motoričke neurone, relativno sličan virusu dječje paralize iz one epidemije s polovice prošlog stoljeća, bira motoričke neurone, tom virusu se da gen koji tom djetetu nedostaje, on ode u motoričke neurone i donese gen koji je nedostajao. I to je mehanizam djelovanja trećeg lijeka kojeg ja nemam iskustva s tim jer u odrasloj populaciji ga ne dajemo, ali takvih bolesnika već liječenih u Hrvatskoj imamo. Naravno da to ima svoja pitanja, koliko puta treba dati, koliko će to trajati, svako liječenje pa i to ima nekakve nuspojave. Međutim, evo ga, baš i za neke oblike amiotrofične lateralne skleroze koji su nasljedni, imaju nasljednu sklonost, također se sada
proučava upravo to adenovirusnim vektorom posredovano gensko liječenje. Gensko liječenje je liječenje koje u biti utječe na samu prirodu bolesti i ono u idealnim uvjetima, kada bi mogli gledati kako će možda izgledati za 10 godina, evo opet za 10 godina, vjerojatno ćemo imati novorođenački probir, neke od tih bolesti ćemo dijagnosticirati čak i prije nego što bude klinička slika, da ćemo gensku terapiju i bolest se neće razviti. Možda nekih bolesti neće ni biti. Onih koji su danas tako teške, možda ih neće ni biti za neko vrijeme, naravno opet ako se tako stvari organiziraju i potrebno je više segmenata. Recimo, tu je novorođenački probir jako bitan. On ima svoje zamke, ima mnoge upitnike, nije to jednostavno, nije crno-bijelo, ali svakako je vrlo vrijedno kad postoji adekvatno liječenje za neke teške bolesti. Tako da vjerojatno genska terapija i novorođenački probir će u budućnosti promijeniti epidemiologiju na bolje, naravno, nekih neurodegenerativnih nasljednih bolesti. Sad imamo dvije suprotnosti kad govorimo o realnosti u kojoj živimo. Adenovirus od kojeg mi koji se bavimo neuromuskularnim bolestima očekujemo čuda, ali imamo pandemiju, COVID virus koji nam je unio nemir ne samo u zdravstveni sustav, nego u naše živote, u naše sve radne aktivnosti. Kako je bilo u vašem radu i kako ste se vi suočili sa tim? Naravno, u osobnom životu znamo i sa teškoćama, ali ovo zasigurno je bilo teškoća, jel? Pa moram reći da je, dragom Bogu hvala, sve prošlo jako dobro. Niti jedan bolesnik naš nije imao neki teži oblik bolesti COVID-19. Moram priznati da su bolesnici pokazali nevjerojatno strpljenje i zrelost za razliku od možda ostatka populacije. Kronične osobe koje boluju od kroničnih neuromuskularnih bolesti uspjele su se prilagoditi i tom teretu, u sav teret koji nose. Jako puno toga smo uspjeli odraditi mailom, telefonom. Ljudi su strpljivo čekali odgođeno liječenje. Mi smo praktički mjesecima nismo aplicirali recimo nusinersen osobama sa spinalnom mišićnom atrofijom. Naravno u strahu da je rizik dolaska u bolnicu u kojoj u svakom trenutku u hodniku imaju 3 COVID pozitivna pacijenta enorman u odnosu na potencijalno liječenje, odnosno aplikaciju jedne doze lijeka. Tu smo bili stalno prisiljeni vagati šta je potencijalno veća korist, odnosno šteta za bolesnika, i moram priznati ono što nas je ohrabrilo u svemu tome da unatoč tome što zbog epidemije smo imali odgođeno liječenje, usporeno liječenje, pa i na kratko prekinuto liječenje za neke bolesnike, nije došlo do pogoršanja kliničkih slika. Ono što bi evo ovom prilikom rekla, mislim da je dobra prilika, to je da svakako se naši bolesnici trebaju cijepiti. Trebaju se cijepiti jer to, pogotovo oni koji imaju po prirodi svoje bolesti i rizik od nekakvih respiratornih komplikacija. Ali mislim svako se treba cijepiti. Evo mi smo u našem centru svi se cijepili, liječnici, sestre, mi smo se svi cijepili, naše obitelji su se cijepili, svi smo se cijepili. Mislim da se bolesnici definitivno koristimo u priliku da dodatno motivirati bolesnike, osobe koje boluju od neuromuskularnih bolesti da se cijepe protiv ove bolesti, jer ne cijepiti se predstavlja rizik ne samo za njih, nego za osobe oko njih, a u konačnici ako su oni cijepljeni, onda su zaštićeni i onda imaju pristup lakši svoj zdravstvenoj zaštiti i svemu, jer ako im nešto zatreba, a ne daj Bože imaju COVID, onda se ne liječe na klasičnom odjelu, nego na tim COVID odjelima gdje nužno nisu liječnici koji su najbolje upoznati sa njihovom problematikom. Prema tome, definitivno, evo ga, koristim ovu priliku za dodatno motivirati našeg bolesnika, iako ono koliko mi znamo većina je cijepila se, ali evo ako neko ima dvojbe, evo ga, ja dodatno preporučujem cijepljenje. Hvala vam na ovome i jako mi je drago da ste to istaknuli. Ja isto kao predsjednica Saveza pozivam sve i pozivala sam i jako puno potvrđujem ovo što ste vi rekli, ljudi, cijepilo, jer smatram da treba zaštititi sebe, a i druge. Evo kad smo sada kod tih lijekova, kod te znanosti, ja bih se još ipak malo vratila na referalni centar. On se naravno, njegov rad se produžava svake 4 godine. Da, imamo mala produžetka i velika. Da, manja i velika, ali vi ste voditeljica toga centra i malo nam
recite što sve on pridonosi znanosti u području neuromuskularnih bolesti, ali naravno i elektromionografije, zato što kad sam ja počela raditi, to je bio jedan pregled kojeg su se svi bojali, to je bilo bolno do te mjere da ljudi, evo imam još nekoliko članova koji uopće nisu dobili još do danas pravu dijagnozu jer se boje, a ja ih uvjeravam da je tu došlo do promjena. Naravno, vi nam to možete i bolje reći. Pa ima puno promjena. Znači, naš referentni centar ima razne funkcije, stručnu, znanstvenu, edukativnu i trudimo se svi zajedno to nekako balansirati i sukladno potrebama našeg zdravstvenog sustava. Ono kako smo mi organizirani, što je bitno da znaju bolesnici, to je da ne moraju nužno svaki pregled raditi kod nas. Znači, posve u redu, čak je poželjno da recimo u referentnom centru naprave jednu kontrolu godišnje ili kako se dogovorimo, a one druge kontrole kod svog nadležnog neurologa gdje žive. Ne moraju to je i smisao referentnog centra, da nužno svaki put ne gledamo svakog bolesnika, nego da smo mi u kontaktu sa svim neurolozima koji se bave našim zajedničkim bolesnicima, da ljudi što manje putuju, a na taj način indirektno i svi zajedno podižemo svijest o neuromuskularnim bolestima i u konačnici jedne druge educiramo. Ponekad lokalni neurolog ili liječnik obiteljske medicine zna o pacijentu puno više nego ja nekih bitnih i važnih stvari i onda je dobro da bolesnika i on viđa i ja da izmjenjujemo informacije. Što se tiče ove dijagnostike, nije EMG više ni blizu tako strašan. Imamo jednokratne tanke iglene elektrode koje se skoro ne vide. Nema više krvarenja i takvih stvari izuzetno rijetko. A i kad se neko jako boji, možemo pretragu prilagoditi i ovi novi aparati imaju takva pojačala da možemo, ako nije u pitanju miopatija, lijepo napraviti vrlo često pretragu i tako da nije invazivna. Dodatno imamo još isto tako neinvazivne uređaje za neuropatije tankih vlakana. Recimo, to nam je bitno za amiloidozove, neke nasljedne oblike neuropatije, za Fabrijevu bolest, to je potpuno bezbolno. Onda imamo ultrazvuk perifernih živaca, ultrazvuk mišića, tako da je to jako se promijenilo. Nije sve na iglama, a kad dođemo do igala, one su jako tanke i jako nježne. Tako da mislim da je dobro. Drago nam je primiti takve informacije. Naravno, uz liječenje, uz sve ono što je jako bitno i fizikalnu terapiju koju bolesnici trebaju provoditi, vi se bavite još jednim područjem koje je iznimno važno, ali ne samo za neuromuskularne bolesnike, nego rekla bih za sve druge i za takozvanu zdravu populaciju, a to je pitanje metabolizma, pitanje prehrane. Ja neću zaboraviti nikada vaše predavanje koje je bilo pred 10 godina i još uvijek pamtim neke poruke koje ste poslali jer su iznimno snažne i ono što opet naglašavam su znanstveno utemeljene. Evo, pa možda da nam ipak približite malo i taj dio koliko je važan za neuromuskularne bolesnike, a i za sve ostale. Ja. Hvala vam puno i na ovom pitanju. Ako bi morala nešto izdvojiti iz tog jednog u biti vrlo važnog kliničkog aspekta pristupa liječenju kroničnih neuromuskularnih bolesti, onda bi to bilo zdravlje kosti. Znači, definitivno paziti na zdravlje, pregradnju i metabolizam kosti. Razina vitamina D, koji je izuzetno bitan za naše bolesnike, puno važniji nego recimo uvjetno rečeno za zdrave ljude, a tim više što naši bolesnici zbog prirode bolesti nerijetko premalo borave na danjem svjetlu. Sprječavanje adipoziteta, odnosno svi mi imamo taj neki omjer mršavog tkiva, mršave mogli bi reći, to se kaže lean mass, i masnog tkiva. Kod naših bolesnika je izuzetno važno što više sačuvati mišićnu masu i stvoriti ako ikako moguće što manje masno tkivo. Dakako da je to teško. To su ljudi koji se zbog prirode svoje bolesti malo kreću, a i mišići koji imaju ponekad zbog prirode bolesti imaju snižen bazalni metabolizam. Međutim, puno se toga može napraviti edukacijom. Znate, ljudi ponekad, svi mi ne znamo neke stvari, ponekad bolesnik želi sebi pomoći pa neće pojesti meso pa pojede, 15 deka tvrdog sira. A tvrdi sir je 4 puta kaloričniji od pilećih prsa. Prema tome mislim da se isplati jako puno u edukaciju ulagati. Jer to je nešto što jako puno znači. I tome smo svjedočili upravo sada kada su došli lijekovi za spinalnu mišićnu atrofiju. Ljudi koji su imali jače kosti, koji su bili pokretniji, koji su skupili manje masnog tkiva, koji su imali ove neke druge parametre bolje posložene, imaju od liječenja puno bolje rezultate.
Prema tome, mislim da se inače, kad je čovjek zdrav, u konačnici što je zdravlje, svi imamo nešto, ali kad je čovjek nije teško bolestan, ako to mogu tako reći, iste sve stvari koje su tada bitne su i kod naših osoba oboljelih od neuromuskularne bolesti, samo su 10 puta bitnije. Puno su bitnije i mislim da tu isplati, da nije sve, novci su bitni, ali nije sve u novcima, puno toga je čisto u poznavanju problematike i ponekad ljudi, svi mi, prva ja, iz neznanja radimo stvari krive, ne zato što nešto želimo krivo napraviti. Prema tome, recimo neko zdravlje kosti, sprečavanje adipoziteta, očuvanje mišićne mase, to su nekako možda najvažnije stvari. Nekako da je tu bitan je cink, bitan je bakar, selen, bitno je da nam pacijenti nisu anemični, znači puno toga je bitno. Ali nekako ako bi morala izdvojiti, onda bi bilo kosti, mišići i što manje masnog tkiva. I tako će onda i klinička slika sveukupno biti manje teška. Ako to je. Da, jer se zbog tih nedostataka cinka i svih tih minerala i kod zdravije populacije razvijaju neke vrste miopatija i svega ostalog. Prema tome ugroza je još i veća. Međutim, ja bih rekla, uvijek je tu neki mali sukob u medicini, nešto što šteti i nešto što jako koristi. Recimo, ti dječaci koji imaju Duchennovu mišićnu distrofiju moraju koristiti kortikosteroide, za njih znademo da izazivaju osteoporozu i tako da uvijek je neki balans. Ja ne znam kako reći, šta reći. Danas su preporuke da oni koriste kortikosteroide, u jednom periodu je bilo da ne, ali je važno ovo što ste vi rekli, sačuvati i koristiti sve to da bi se održala struktura. Recite mi, još jedanput ću vas pitati, makar ste vi naglasili, kako vi imate taj vaš znanstveni pogled na perspektivu liječenja, na perspektivu da ipak očekujemo, šta ja znam, da će ti lijekovi na temelju ovih ALS, DMD, SMA doći u jednom periodu, da ćemo ipak moći svjetlije, još imati optimistički pogled na neuromuskularne bolesti nego sada. Jer vjerojatno je i vama kao jednom vrhunskom profesionalcu danas, kad ste dobili neke, da nazovem lijekove kao alate u ruke, daleko lakše i ljepše raditi jer vidite stvarne one rezultate svoga rada. Pa hvala vam na ovom pitanju. Biće tu vrlo nekako teško je sad davati prognoze, ali već kad ste mi dali tu priliku, teško je odoliti. Mislim da ćemo u narednih nekakvih 5 do 7, 5, 8, manje od 10 godina biti u prilici liječiti mnoge bolesti, ali kao što sad liječimo spinalnu mišićnu atrofiju. Ono što će biti različito od onoga što je recimo bilo kad sam ja bila na poslijediplomskom studiju i kad sam nekako prvi put se susrela s neuromuskularnim bolestima, mi smo razmišljali amiotrofična lateralna skleroza, to je sve jedna bolest. Onda smo razmišljali Duchennova mišićna distrofija, sve je to jedna bolest. Novi lijekovi koji dolaze, neki su tu, neki su pred vratima, su posljedica u biti našeg poznavanja patofiziologije bolesti. A sad kad znamo patofiziologiju bolesti, u zadnjih 20 godina od kad sam ja bila na poslijediplomskom, jako se puno toga promijenilo, vidimo da su unutar iste te dijagnoze potpuno različite bolesti sa sličnom kliničkom slikom, ali različitim uzrokom. I to je dovelo sad do jednog malog zastoja i svi smo jako nestrpljivi. Puno se saznavalo, puno lijekova je došlo do pred vrata i onda su svi sad stali. Stali malo usporili, ja sam nestrpljiva po prirodi, šta da radim. A u biti radi se o tome da nije svaka Duchennova mišićna distrofija posljedica iste mutacije, a kako je nova terapija, svaka koja dolazi usko specijalizirana i ciljena, svaka mutacija ima potpuno drugi lijek. Kad se gleda amiotrofična lateralna skleroza, kad sam bila na poslijediplomskom studiju, mi smo učili da ima, 3% nasljednih oblika. Danas znamo da u nekim dijelovima svijeta, iako bolest epidemiološki nije nasljedna, postoje geni preko kojih se pacijenti mogu liječiti. Međutim, različiti ljudi imaju različite. I sad se za svaku mutaciju, za svaku tu neku specifičnost i posebnost razvija taj pametni posebni lijek. Tako da teško je reći za jedan mali broj ljudi sa amiotrofičnom lateralnom sklerozom, recimo lijek će možda doći za 3 godine, za 2 godine, za neki je pred vratima, neki će možda čekati dulje i to je frustrirajuće, moram reći, ali činjenica je da je to
da svjedočimo ogromnom pomaku i ono što je lijepo, istraživanje i poznavanje jedne bolesti uvijek doprinese i drugim bolestima. Zato što sve te neurodegenerativne bolesti sa strane mogu izgledati različito, spinalna mišićna atrofija, amiotrofična lateralna skleroza, ne znam, s temporalnom demencijom i Dušenova mišićna distrofija što je bolest mišića. Ali one dijele mnoge patofisiološke značajke. To su bolesti u biti programirane stanične smrti. Negdje su to neuroni u frontalnom korteksu, negdje su to donji motorički neuroni, negdje su to poprično prugaste stanice mišića. Ali to su vrlo biti slične patofiziološke bolesti i zato zajednički doživljavaju i sad ovaj pomak u terapiji. Ali uistinu moram biti, ja sam već malo nestrpljiva, jer nekako najveća otkrića su se dogodila možda u zadnjih 10 godina u patofiziologiji. Stalno sad čekamo da dobijemo lijek u bočici i da ga počnemo davati, ali treba se još malo strpiti, ali uistinu su ohrabrujući rezultati i jako puno studija se provodi. Tako... To i nas jako veseli i zato je upravo naša krovna organizacija EAMDA pokrenula i jedan ovakav razgovor da malo povežemo stručnjake. Ja znam da vas osobno baš ne treba povezivati, da ste vi na međunarodnoj razini vrlo aktivni, ali bit će nam prilika da vidimo šta je rečeno, šta tko radi i da na neki način na tom godišnjem skupu koji je EAMDA organizira svake godine sa stručnjacima i sa korisnicima i razmijene se neka iskustva gdje se ocijeni da uistinu neko posjeduje veća iskustva i znanja. Tu je zasigurno naš centar onaj koji ima šta pokazati i koji napreduje u svemu tome zahvaljujući jednom razumijevanju za skupe lijekove. Tako da očekujemo sada da će kroz ovaj razgovor doći i do jednog povezivanja struke, ali i korisnika, zahvaljujući upravo EAMDI. Ja koristim priliku da vas pitam da li ima i neka poruka koju možda želite posebno poslati našim ili korisnicima ili kolegama stručnjacima za kraj ovog razgovora. Pa evo ga, ako mogu birati onda našim bolesnicima, odnosno osobama koji su nam povjerili svoje zdravlje i teškoće, pa evo ja bih htjela zahvaliti na strpljenju s nama. Ja sam svjesna sam da imamo mi svojih nedostataka, teške godine su ispred nas, ova što nam dolazi također bit će malo teška. Evo ja bih se željela zahvaliti. Željela bih se zahvaliti našim bolesnicima jer izuzetno su strpljivi s nama i velika su i potpora i nama, imaju razumijevanja za nas i nekako evo ga mogu u ime našeg centra i svih djelatnika zasigurno reći da ćemo u svakom trenutku učiniti sve što možemo da im izađemo u susret, a evo i za sve prethodne i za buduće ja im se zahvaljujem na strpljenju i na svom zdravlju koje su nam darovali da se brinemo o njemu i evo mislim da zajednički možemo napraviti puno i da možemo jedni drugi i pomoći, ali izgraditi u svemu ovome, jer mislim svi smo tu darovani jedni drugima. I ja se vama zahvaljujem jer svjedočim kroz sve ove godine da ne samo ovako što dolaze, što pružate te usluge na licu mjesta, vrlo često naši korisnici vama šalju kad su u nekim dilemama, kad ih muče neki problemi i mailove i vi na te promptno odgovarate, što znači stalo vam je, a kad je taj da nazovem skoro partnerski odnos između liječnika i između korisnika, onda zasigurno uz ovu potporu istraživačku i tih lijekova postoje rezultati. Hvala vam najljepša što ste sudjelovali i želim vam svako dobro. Hvala vam u ime svih suradnika. Hvala vam. EAMDA i ove godine organizira međunarodnu konferenciju osoba sa neuromuskularnim poremećajima 15. i 16. listopada. Ovo je jedinstven način da se uči i razmijene iskustva i dozna što je novoga u svijetu neuromuskularnih poremećaja. Stoga ne propustite priliku da se registrirate putem web stranice www.eamda.eu. Pridružite nam se i doznajte puno više o neuromuskularnim poremećajima i upoznajte našu veliku evropsku obitelj. Dobrodošli. Čovjek sa kojim ćemo u ovom trenutku razgovarati je zaista zanimljiv sugovornik, vjerujte mi na riječ. Davor Komar je sa nama. Davor, kao prvo, jedan veliki pozdrav i dobrodošao u naš program.
Lijepi pozdrav svim slušateljima, slušateljicama, gledateljicama, svima onima kojima će ova inovativna stvar, ova emisija pomoći i dati neka nova saznanja i iskustva. Zašto mi danas pričamo sa Davorom u ovoj prelijepoj lokaciji? Dakle, Davor se nalazi u Istri, u jednom divnom dijelu Hrvatske. Kao dijete obolio je mišićne distrofije, srednju upravnu školu završio u Ljubljani, a nakon toga bavio se sa, vjerujte mi, jako puno stvari i sa svim stvarima sa kojima se bavio bio je izuzetno uspješan. No ono po čemu se Davor izdvaja od svih ostalih u ovom trenutku članova udruge u Hrvatskoj je što je Davor Komar postao hrvatski predstavnik u bočanju na Paraolimpijskim igrama i na taj način ispisao povijest. Dakle, inače, Davor je najtrofejniji sportaš u ovom sportu, kada govorimo o sportu osoba sa invaliditetom, a posebno našim dragim članovima, osobama sa neuromuskularnim bolestima. Pa da, mislim, bavim se bočanjem, to je moja ljubav zadnjih 15 godina, pogotovo intenzivno. Imam, ne znam napamet, ali nekih 70 medalja, na 20 i nešto, mislim ili 20 puta sam prva Hrvatske, pojedinačno, u paru, osvajao sam kupove Hrvatske 6-7 puta, ne znam točno stvarno detalje, ali znam da je od toga nekih otprilike 70% zlatnih medalja kad se već hvalimo, ali kažem, nije to bitno zbog mene, bitno je zbog ljudi koji će to slušati i koji će to gledati, iz razloga što prikazuje kako može biti zanimljiv jedan život osobe oboljele od mišićne distrofije, neuromuskularnih bolesti i kako taj život može biti vrlo aktivan. Taj život sportaša zadnjih 5 godina, mogu reći profesionalca, što će možda nekima biti čudno, nekima možda i smiješno, ali biti osoba s mišićnom distrofijom, sad će biti 30 godina da sam u invalidskim kolicima, imam 100% oštećenje i ruku i nogu i profesionalni sam sportaš. Profesionalno se bavim sportom, evo i sad sam se nakon dugo godina u samom vrhu bočanja, gdje sam zadnjih 5 godina otprilike među prvih 15 na svijetu od 160. Recimo, evo sada se po prvi puta imamo i bočara, znači predstavljamo, idemo se natjecati na Paralimpijske igre u Tokiju u bočanju. To je velika stvar za mene osobno, ali mogu reći koliko se veselim zbog sebe, toliko se veselim zbog svih tih ljudi koje će potaknuti to što se meni dogodilo, to što sam ja izborio i tako da je itekako hvale vrijedna ova emisija i hvale vrijedno je svi ovi koji ovo slušaju i gledaju da i njih potakne. Zašto bočanje? Bočanje, ja bih rekao, a iz ovoga što si ti rekao, postao je jedan jako popularan sport, pogotovo za nas koji imamo neuromuskularna oboljenja, jer dozvoljava u različitim kategorijama da se ljudi vrlo aktivno, a evo kao što si ti rekao, i profesionalno bave ovim sportom. Da, ovo je jedan specifičan sport, vrlo zanimljiv. Vani je itekako još prije rasprostranjen jako, u Hrvatskoj je zadnjih recimo 10 godina, potom kad smo počeli postizati međunarodne uspjehe, onda se pročulo, pa sad izgleda kao da je to sad zaživjelo. Taj sport živi već dugo godina, od 1984. je službeno paraolimpijski sport, jedan od sportova na Paralimpijskim igrama. Vani ljudi žive od toga, profesionalno, oni, njihove obitelje, sportski asistenti, vani je taj sport itekako razvijen. Koje je ono mi nešto bilo pitanje, sad sam zaboravio šta si me pitao, Tomo. Kako si se odlučio za bočanje? Da, htio sam reći, ne da se vratim na taj dio, to sam htio reći, pa sam preskočio, a to je, po čemu je taj sport specifičan? On ima 4 kategorije, ali ono što je najbitnije, ima 2 koje su vezane za nas neuromuskularce, tako ću reći. Znači, jedna je BC4 kategorija gdje ja bočam, gdje sam mogu uzeti boču i sam baciti boču i samostalno bočam u boksu. I mogu doslovce parirati sa zdravim ljudima, bočarima. Ja imam zdravog trenera, sportaša koji je bio prvak svijeta pojedinačno i u paru. I naši treninzi zadnja 2 mjeseca, pogotovo kako sam u intenzivnim pripremama, idu tako da još niti jedan put nisam išao sa treninga u minusu. Stalno sam u prednosti nad njim. Pa si možete zamisliti koliko je to adrenalina. To je prva stvar. Druga stvar, ima BC3 kategorija
koja je namijenjena znači osobama oboljelim od mišićne distrofije, ali i ostalih bolesti, ali sad smo na mišićnoj distrofiji, gdje čovjek koji je potpuno nepokretan, ne može baciti boču, ne može apsolutno se ništa samo zbrinjavati. Van je doslovce 50% tih ljudi sa kolicima i na kolicima ima i respirator i tako dalje, ali boča uz pomoć jedne specijalne sprave, rampe, i uz pomoć te rampe i sportskog asistenta, ali pravila su vrlo stroga. Nemojte misliti da to tako izgleda, sad se neko igra. Pravila su stroga, vremenska ograničenja, boksovi, sudac, glavni, linijski, pomoćni. To je olimpijski sport, znate da je to vrlo praćeno, postoji kategorizacija, postoji kontrole dopinga, obaveze koje imate i tako dalje. To je, mislim, biti profesionalni sportaš, to znači nešto sasvim drugo. Ali, da se vratim na to, BC3 kategorija je kategorija u kojoj može bočati svaki, reću, distrofičar, bez obzira u koliko teškom zdravstvenom stanju bio. Nema izgovora. I po tome je taj sport specifičan. I taj koji izmislio taj sport treba mu dati neku Nobelovu nagradu, makar mi distrofičari da mu damo, jer je to nešto vrlo adrenalinski. Nije stvar samo osobe koja boča, stvar je cijele obitelji, stvar je znači asistenata, stvar je roditelja, stvar je toga da ti ljudi putuju. Ja sam osobno, zahvaljujući bočanju, prvi put se vozio avionom u 40. godini. Znači, u zadnjih 10 godina prošao sam praktički cijeli svijet. Bio sam u Kini, bio sam u Dubaju, bio sam u Americi, evo sad idem u Japan. Europu neću ni govoriti, uzduž i popreko. Tako da stvarno je hvale vrijedno. Sve je bolje nego da se čovjek prepusti bolesti, što je onak zadnje, što je u stvari neprihvatljivo, i da sjedi doma, ne znam, da gleda na kompjuter, da igra igrice. Bolje da putuje svijetom, da i ta obitelj živi, da svi žive zdravim, pravim životom, recimo. Evo, sad ove pripreme koje jesu za Paralimpijske igre, to vam je slično ovoj emisiji, znači zovu nas, bili smo na svim mogućim televizijama, radijama, pripreme, roba, toliko je toga u tome da jednostavno to treba živjeti. I u takvim situacijama čovjek ni ne razmišlja o tome, o svom nekom zdravlju, nekim problemima, jer ti problemi jednostavno ih pojede to veselje i radost koje prouzroči sport. Ono što je isto jako bitno, u sportu naučiš padati, naučiš se dizati, naučiš gubiti i pobjeđivati, a to svakoga ojača. Ono što je jako bitno, isto tako sportaši i osobe s invaliditetom u pravilu nisu ili su manje korisnici različitih socijalnih pomoći i tako dalje, i bolje se samo zbrinjavaju, bolje brinu o sebi, jer nauče to baš zahvaljujući sportu. Tako, šta želim reći? Skratit ću. Želim svima preporučiti, nema izgovora, svaka osoba oboljela od mišićne distrofije, neovisno o težini stupnja, može bočati i biti profesionalac. Tako da, evo, to je moja preporuka svima. Hvala ti na preporuci. Ja i Davor danas razgovaramo zato što će Davor već biti u Tokiju kada ova emisija bude emitirana. Ona se emitira 25. kolovoza. Evo sad iz prve ruke, dakle, kad izlaziš na teren u Tokiju? Da, kako stvari stoje 28. Mi putujemo sada u subotu 21. i 28. je prva utakmica. Igram pojedinačno u svojoj kategoriji. BC4 ima nas 24 u kategoriji. Jedno 4 dana traje pojedinačno raspucavanje. Biti će vrlo to zanimljivo. Pitaju me svi kako su očekivanja. Nemoj me to pitati, molim te. Naravno, medalja. Očekivanja su vrlo jednostavna. Sigurno je jedno, da ne idem u Tokio da bi bio 24. Tako ću reći. Idem na sve i na ništa. Svi koji idu tamo, svi su tako nabrijani kao ja. Idu po medalju, idemo pokušati pobijediti. Biće dobro koji god da završio, ali neću biti zadovoljan ako ne uzme medalju. A svjestan sam da su svi isto tako misle, isto tako govore kao ja. Tako da lopta je okrugla, vidit ćemo, pripremao sam se žestoko, imam 5 sati treninga dnevno, svaki dan. U tih 5 sati recimo izbacam otprilike od 600 do 800 boča izbacim. To je veliki trening, puno znači za moje zdravlje. Kad nemam 2 dana slučajno treninga, kad se poklopi, tijelo me pita doma, vježbam kao lud, jer sam se naučio. Nakon 30 godina u kolicima vrlo se dobro osjećam, nikad nisam bio u boljoj formi, to je sve zahvaljujući bočanju. Sad moram otkriti svima onima koji su s nama u ovom trenutku detalj koji će dovoljno jasno pokazati zašto Davor ide na medalju
u Tokiju, a to je činjenica da je tvoj otac evo ovih dana u 82. godini osvojio Triglav i pokazao da nema granica. Pa gledajte ovako, mogu reći da sam uspio u životu u nekim stvarima, mislim da sam ostvario sve snove koje sam htio. Jedna je sigurno obitelj, imam 2 velike već odrasle kćeri, evo sad te Paralimpijske igre, mnogo to, aktivan sam u puno toga i tako dalje, ali bez podrške obitelji sve bi to bilo nemoguće. Da nije bilo konkretno moga oca, to bi bilo jako teško ostvarivo. Ovi roditelji koji to slušaju reću tako, ja kad sam bio mlad, nisam znao, nisam vidio, nisam mogao, nisam imao novaca, bilo mi je žao oca, stalno me ganjao da idem položiti vozački za auto, a meni je to bilo krivo, mislio sam kako ću, šta ću, ovo ono, a on je rekao nećeš mi doma sjediti, ideš polagati, ukrcao me u auto, montirao mi komande, dao u auto i rekao neću te nikad više voziti, sam se vozi. I tako je to počelo, zahvaljujući tom autu koje dan danas vozim i tako dalje, jednostavno tu je počelo sve mi je bilo pristupačnije, bliže, jer tada nije bilo te motorizacije kao danas, različitih elektromotornih, brzih kolica, priključaka, mnogo se toga promijenilo, ali moj otac nije dozvolio da ja kukam, da plačem, da ne znam, da glumim neko samo za sažaljenje. Jednostavno bio je vrlo konkretan i to je pokazuje ovime sada što je 81. godini išao na vrh Triglava. To je čovjek koji sa 81 godinu dnevno propješači, pripremao se sa 16 km prosječno dnevno hodanja, ali poznate kakvom kršu. Tako da kažem, te sve rezultat toga nečega što ipak nama osađeno, tako da bez daljnjega mora ta upornost, ta volja, jako je bitna okolina, ja sam to ne bi bio mogao uspjeti. Prva stvar zbog obitelji gdje sam živio nekada, znači oca, majke, svojih braće i tako dalje, ali isto tako poslije kako imam svoju obitelj, jednostavno bez njih bi to bilo nemoguće. To je velika organizacija, puno posla svaki dan i tako dalje, tako da definitivno ovisimo o ljudima oko nas i trebamo pomoći ostalih. Davore, sad je trenutak da kažemo da ti nisi samo prvi hrvatski bočar na olimpijadi, nego da se baviš sa još nekoliko zanimljivih stvari. Na primjer, u ovom trenutku si dopredsjednik Hrvatskog saveza društva distrofičara, predsjednik društva distrofičara Istre. Ne znam, jako je dugačak taj popis, možda samo nekoliko stvari koje su jako bitne, a koje ti sasvim sigurno isto oduzimaju dio vremena. Da. I predsjednik sa našeg bočarskog kluba već toliko godina što ne bih htio biti, ali jednostavno to su zahtjevi organizacijskih udruga su postali toliko veliki da ih ne može svako voditi. Klub bi jednostavno već 3-4 puta su mnogi preuzimali klub, na kraju uvijek je palo na mene ili ugasiti ga, ali pošto sam imao interes o klubu, evo na kraju sam i predsjednik kluba, ali želim reći da je to vrlo zahtjevan posao, da bi ga s guštom predao nekome. Ne? Šta reći, jednostavno Tomo, ti si dio toga, mislim, ljudi moraju znati da si ti dio tog pokreta, da si ti dopredsjednik Hrvatskog saveza, da si bivši predsjednik Hrvatskog saveza distrofičara. Jako je bitno, cijeli taj jedan pokret je rezultirao time da danas imamo to što imamo, da imamo to javljanje sada uživo koje će se snimati, koje će se gledati i ovaj radio, sve ovo, to je sve taj jedan pokret koji se dogodio prije puno godina. Ja moram reći zbog slušatelja, evo, prije otprilike sad ne znam koliko, 30 godina kad je to sve skupo počelo, ja nisam imao niti računalo. Prvo računalo si mi ti instalirao, naučio me najosnovnijim stvarima, došao kod mene doma u Istru, spavao, zajedno smo tamo cijele večeri, cijele noći oko toga se bavili, da bi se pokrenulo to isto društvo distrofičara Istre, da bi se prijavio prvi program na tadašnje Ministarstvo zdravstva, čiji sam ja program izbrisao sad vremena prije zadnjeg roka, pa ga nikada nismo poslali, pa me više to nikada nije koštalo. Želim reći, to je borba, to je život, to smo odradili svi zajedno. Svi zajedno. Prva stvar ti, Tomislav Gol, pa druga stvar Davor Komar i cijela ekipa i Marica Mirić. To je veliki pokret ljudi i danas mogu reći da zahvaljujući tom nekom pokretu osobe boljele od mišićne distrofije u Hrvatskoj ipak žive bolje, žive kvalitetnije. Dokaz je ovaj Europski kamp mladih koji organizira AMDA, koji se događa iz godine u godinu u Rovinju, gdje se okuplja brdo mladih koji su se osvijestili, koji su se osnažili, koji su preuzeli različite uloge u svojim sredinama i to je svo naše bogatstvo. Tomu ostavljamo nešto iza sebe i ja sam zbog toga izrazito sretan, izrazito sam ponosan, jako moram ti reći to. Ja moram reći da sam izrazito ponosan i sretan što mogu reći da sam tvoj osobni prijatelj i da se jako dugo poznajemo i odlično surađujemo.
jedna od stvari na koju nikako ne smijemo zaboraviti je i, evo, rekao si sam, EAMDIN kamp mladih koji godinama organiziramo u tvom dijelu Hrvatske, prelijepoj Istri. Jako to puno znači. Dakle, ti mladi ljudi se obrazuju, educiraju, dobivaju neka nova znanja i odlaze kući, ja bih rekao, sa nekim novim pogledima na život. Da, pa gledajte, mi kao distrofičari smo vrlo komplicirani, pogotovo dok smo mladi. Izrazito nas peru kompleksi, to je prava istina. Volimo biti ljenčine, volimo se skrivati od ostalih, to je prava istina. Mi možemo o tome pričati ili možemo šutjeti. Ja to znam iz svog iskustva. Taj Europski kamp mladih koji traje toliko godina je probudio te ljude. Ja znam mnogo ljudi koji su prije, kad je bio kamp, ne biš bio iz njega izvukao jedne riječi, nema šanse. Danas ti ljudi su recimo voditelji različitih radionica, aktivno se druže, bočaju, bave se i drugim aktivnostima, znaju i osposobili su si različita pomagala s kojima su pokretljivi, specijalna kolica, specijalni dodaci, priključci za invalidska kolica i ljudi jednostavno žive vrlo kvalitetno, ali nisu oslobodili samo sebe, oslobodili su i svoje obitelji. Svi žive kvalitetnije, zato je bitno, zato ovo što je napravio Savez distrofičara Hrvatske, ovo što je radi EAMDA po cijelom svijetu, odnosno Europi, to je jednostavno nema, to je teško mjeriti u nekim sredstvima, u vrijednosti i tako dalje. To se pokazuje s vremenom. Jednostavno, to je jedini način da bi se bolje organizirali i da bi kvalitetnije živjeli i mi i naše obitelji. Još samo jedna stvar koja je jako bitna, pogotovo kada smo mi kao populacija u pitanju, a to je projekt osobnih asistenata. Dakle, i ti kao vrhunski sportaš bez asistenata ne možeš funkcionirati. Općenito, taj projekt je još uvijek, nažalost, pilot projekt u Hrvatskoj, iako se mi već dobrih 15 godina borimo da on postane stalan i da postane obaveza i da jednostavno osoba koja je potreban osobni asistent ima na raspolaganju onoliko asistenata koliko mu je to potrebno. Samo jedan kratki osvrt na to. Da, osobna asistencija je jedan projekt koji je isto tako zaslužan da sam ja uspio što se tiče sporta. Jako je bitan i što se tiče moje obitelji, jer tih 4 sata koliko dolazi meni asistentica, 4 sata mene uredi, digne me ujutro, suče, obuče, pomogne na WC, kupati sve što treba, ali uredi mi svu kuću, olakša. Moram reći da ja za njih skoro 10 godina živim sam sa 2 djece, one su sada veće pa je to jednostavnije, ali da nije bilo asistenata to bi bio veliki problem. Naravno ima i tu puno problematike jer je to projekt, program, pa se to obnavlja svake godine, plaća je izrazito niska, kad je recimo 23 radna dana to dođe nekih ispod 22 kune neto po satu, što je smiješno, žalosno je, nije ni čudno da se teško nalaze asistenti, a potrebe su velike. Naravno treba puno toga tu napraviti, treba donesti zakon koji bi regulirao koliko sati kome treba, na koji način i da se regulira cijena pa bi se lakše našlo i asistenata. Evo, ja sam konkretno sada od 1.8. opet bez asistenta, sad kad mi najviše treba, sam bez i nema šanse. Raspisali smo mi na Zavodu za zapošljavanje, podijelili preko Facebooka, badava, niti jedne osobe, sezona je, ne da se neko interesira, nemate nikoga, tako da definitivno oko toga treba ipak nešto poduzeti, jer kad bi bila pristojna plaća, onda bi ljudi se isto prijavili. Ovako može biti samo dodatni prihod ili hobi i to je razlog zašto nemamo asistenata, odnosno ne možemo do njih. A potrebe su velike. Možete si samo zamisliti. Sva sreća imam puno prijatelja pa mi dolazi svaki dan nekoga zove. Neko mi dođe ujutro da mi pomogne dignu, drugi dođe kad za 2 sata moram na WC, da bi me podignuo sa WC-a, da mi pomogu i cijela jedna organizacija da bi ja zaživio jer šćer je na fakultetu, druga radi i tako dalje. Tako da itekako imamo potrebu ili to, ili ići u dom. Ili ići u dom. Ovo je prava istina. Tako, ko će me pomoći? To je istina, da. Davore, delegacija, to jest ekipa koja odlazi u Tokiju, ima koliko članova? Moja 3, ja 4. A sveukupno iz Hrvatske ide 22 paralimpijaca koji su se plasirali, a cijela ekipa, koliko su ih zajedno ljudi, ne znam, znači nekih, barem još toliko, znači nekih 50. Ono što je vrijedno za istaknuti je da Istra ima čak 2 paraolimpijca, dakle Mikaelu Ristovski i tebe. Ja.
Pa vi polako, ali sigurno osvajate tu olimpijadu. Ja sad ne znam, Mikela je bila na paralimpijskim igrama već 2 puta i 2 puta je donijela medalje. Ona se znači bavi atletikom, to je mlada djevojka, a ja sam i više tamo kao tata, s obzirom da imam 51 godina, svi ovi bočari su sve mladi ljudi, tako da ali u svakom slučaju to isto pokazuje to moje iskustvo, mirnoća i tako dalje. Bočanje je definitivno jedan sport namijenjen za svih. I kao što sam prije rekao, definitivno preporuka svima i na našem savezu je, na AMDI, na svima da ga sforsira jer je zašto? Bezopasan je, ne može ljudima naštetiti, a vrlo je zanimljiv. A sistem je šaha, nadmudrivanja, to je za izrazito pametne ljude, to je jako bitno, nije bitno samo to igrati. To moraš razviti sistem i vrlo je kompliciran, ali vrlo zanimljiv, a to mi volimo. To je nas, to je baš za nas. Davore, hvala ti dakle u ime cijele ekipe što si sa nama podijelio ova iskustva i dao savjet dakle svima koji nas slušaju, ljudi moji, bavite se sportom. Evo, bočanje je dakle sport sa kojim se svaka osoba sa neuromuskularnim poremećajem može baviti u bilo kojoj fazi da se nalazila. Tebi naravno šta drugo da poželimo, vrati se iz Tokija sa medaljama, onda slavi. Da, iz vaših usta u Božje uši neka bude tako. Ja ću dati sve od sebe, toliko godina se pripremam i nadam se, evo šta god da bilo, sigurno ću biti zadovoljan. Sad razmišljam samo u medalje, ništa me drugo ne zanima, moram biti iskren. Kao i svi, to je tako. Kažu, važno je sudjelovati, nije važno sudjelovati, važno je pobjediti, a kad ne pobjediš, onda kažeš da je važno sudjelovati. Za sada idemo na pobjedu, evo tako. Tomo, hvala ti što si mi dao priliku. Da, hvala ti što si mi dao priliku evo, da podijelim to neko svoje iskustvo sa svim slušateljima, slušateljicama i gledateljima. Tako da, evo, hvala na prilici, hvala AMDI koji radi veliki posao, hvala našem savezu, hvala tebi Tomo, ti si stvarno motor, turbo motor, mlažnjak i čestitam ti na svemu što radiš. Mislim da treba da neko napravi intervju i sa Tomom da biš imao puno toga više za reći. Evo, dakle, dame i gospodo, sa nama je bio dakle, Davor Komar, prvi hrvatski predstavnik u bočanju na paraolimpijskim igrama i jedan sjajan primjer kako bez obzira na probleme koje imate u životu možete postati profesionalni sportaš i doći do olimpijade. Davore, veliki pozdrav i još jedan put sve najbolje u Tokiju. Hvala lipa, svako dobro svima. Ovu radioemisiju za osobe sa neuromuskularnim oboljenjima podržavaju tvrtke Novartis, PTC Therapeutics, Roche, Biogen i partneri Savez društava distrofičara Hrvatske i Radio 92 FM, radio lokalne zajednice u Hrvatskoj. Uz njihovu podršku emisija će dobiti širi doseg i slušanost u Europskoj uniji. U ime AMDE zahvaljujemo se na njihovoj ogromnoj podršci, a vi poštovane slušateljice i slušatelji ne zaboravite pratiti web stranice www.amda.eu gdje će sve snimljene i titlovane na engleski jezik emisije biti objavljene za kasnije gledanje i slušanje po vlastitoj želji. Imam posebnu čast i zadovoljstvo da je danas sa mnom Katarina Strunjak. Evo, pa za početak bih voljela da se, Katarina, ti sama predstaviš. Prije svega, dobar dan, drago mi je da sam ovdje. Zovem se Katarina Strunjak, imam 22 godine. Završila sam 4. godinu studija prava. Osoba sam s invaliditetom, bolujem od mišićne distrofije. I moji oboje roditelja su isto tako osobe sa mišićnom distrofijom, pokojni otac i majka, koja još uvijek, Bogu dragom, hvala, živa. Evo, meni je impresivno bilo kad je otac umro, bez obzira što si ti bila mala djevojčica, i to uvijek rado slušamo kad naša Silvana Strunjak, mama tvoja, kaže kako si ti njoj pružila podršku. Pa evo, voljela bih da to ti kažeš kako je to bilo. Pa bilo je teško, bilo je izazovno i jedino što mogu reći je hvala mama što smo proživjele i izdržale sve što nas je u životu dočekalo do sad. A moja podrška, ono što mama uvijek priča, to je kad dan nakon što tata umro, kad je mama plakala naravno, ja sam došla i rekla je mama ne brini se,
imamo jedna drugu, izdržat ćemo. I evo, Da, to 16 je godina kasnije izdržale smo, preživjele puno toga i eto, nadam se postigle da nas puno- čekaju samo bolji dani. i postigle puno zapaženih uspjeha. Ono što je bitno u mišićnoj distrofiji, ti od ranog djetinjstva, upravo zahvaljujući osviještenosti tvojih roditelja, provodiš rehabilitaciju. Mi smo ponosni što si kao djevojčica sudjelovala i u jednom od najvećih do sada projekata vezanih za potporu osobama s mišićnom distrofijom, a to je kad se pripremala knjiga doktorice Ide Kovač, rehabilitacija i fizikalna terapija neuromuskularnih bolesnika, koja je prevedena na nekoliko jezika i još uvijek se traži i još uvijek je jedini pravi udžbenik u Hrvatskoj, odnosno rekla bih čak ono što se kaže toolkit, priručnik za osobe sa mišićnom distrofijom, i ti si bila jedna od sudionica tu. Kako se sjećaš toga i kako je to iskustvo, i mislim da si danas kao i mi ponosna na to iskustvo? Jesam, baš sam neki dan pričala sa svojim terapeutom, pa smo pričali o toj knjizi, jer je rekao da je tijekom studija se susreo s knjigom i kasnije kad je proučavao malo neuromuskularne bolesti. Pa mislim, prije svega moji roditelji su njegovali kulturu brige o sebi, što je značilo da će i mene naučiti tome. Tako da nije bilo, nema pauze, vježba se 365 dana u godini, ajde 360 ako odzmem Božić, Uskrs i još tih par dana kad se ne radi. Ono što je najbitnije, knjiga kao knjiga je jako, to što ste vi rekli, jako bitna što nama bolesnicima, to i stručnim osobama, fizioterapeutima, fizijatrima, doktorima i svim ostalima, zato što je sveobuhvatna i u njoj je napisano zapravo sve što je najbitnije za neuromuskularne bolesnike, a ono što je plus je da je izrađena multimedijski, da postoji CD koji jako pomaže, kojem su fotografije koje su lako pregledne, dostupne, nije da se mora posuđivati knjiga i slično, nego se CD samo proslijedi, tako da eto, mislim da je od velike pomoći svima. Kako ti danas gledaš? Rekla si vježbaš 365 dana u godini, ali kako gledaš na tu kontinuiranu rehabilitaciju? Kakav je tvoj stav u suštini i kako bi ti na neki način poručila mladim ljudima, ali i roditeljima, koliki je značaj te rehabilitacije? Jer vi ste u kući dvije koje trebate tu rehabilitaciju, imali ste u određenom trenutku i zastoj u tome i naprosto osjetila si što znači imati, što ne imati, a što je u toj psihi našoj bitno da se to prihvati. A u našoj psihi to vam je koji i kod pod navodnicima zdravih ljudi. A naravno da se nekad dogodi da ti se ne da bi radije ležao i gledao televiziju ili čitao knjigu i slično. Međutim, fizikalna terapija, odnosno rehabilitacija, je neophodna kod osoba s neuromuskularnim bolestima za usporavanje progresije bolesti. Dakle, ako želim sutra biti približno jednake snage kao danas moram vježbati. Danas moram rastegnuti svoje tetive, danas moram istegnuti kontrakture i sve ostalo, tako da neophodna je, i ne samo da bi to poručila mladima, nego svima s neuromuskularnim bolestima, posebice s distrofijom, da ne budu lijeni, da vježbaju i da rade na sebi, jer to je ulaganje u budućnost, ulaganje u svoje zdravlje, ulaganje u kvalitetu života i sve ostalo što zapravo čini život boljim, ljepšim i kvalitetnim. Da, točno. A ono što bih ja istaknula u tom životnom putu, to je da si krenula u redovni sustav obrazovanja, da si bila kontinuirano najbolja učenica, da smo se svi jako ponosili s tobom, ali bih htjela da nam istakneš kako je to izgledalo i možda neki segment iz toga školovanja koji bi željela podijeliti sa nama. Pa moje školovanje je meni izgledalo baš tako kako ste vi rekli, redovito, normalno, nije mi se činilo kao drugačije u odnosu na pod navodnicima zdravu djecu koja normalno hodaju, normalno rade sve ostalo.
Ono što je meni bilo posebno drago, što se meni događalo i u osnovnoj i u srednjoj školi, bila je empatija mojih razrednih vršnjaka, tako da nije bilo da Katarina nešto ne može. Ok, u osnovnoj školi kad nisu fizički bili u mogućnosti pomoć mi koliko su to mogli moji prijatelji iz srednje škole, je bilo Katarina treba pomoć, a u srednjoj školi, i to su prijatelji s kojima sam i dan danas ostala najbolja, nije bilo Katarina će ostati jer su tu stepenice, nego ćemo mi odnijeti Katarinu šta god trebalo. Tako da je to bilo kad neko spomene kao joj ja ne mogu tamo, stepenice su, kad ja ne mogu negdje, ja znam koga trebam zvati pa da onda mogu. Tako da to je ono što je meni bilo nekako najljepše. Borila sam se nekad sa sustavom, nekad s profesorima, ali eto, bilo prošlo, uspješno je završilo i eto sad sam tu gdje jesam. Da, i sada si tu gdje jesi, studentica koja je završila 4. godinu pravnog fakulteta, koja sve ispite polaže u roku, vrlo inteligentna, marljiva i ono što je nama jako važno, educirana osoba i dokazuješ da invaliditet, evo kao ni u osnovnoj ni u srednjoj školi, nije prepreka i da se može uspjeti. Evo, kako taj fakultet možeš ovako opisati sada? Pa ja bi svoj fakultet i svoje fakultetsko obrazovanje prije svega, s obzirom na to da sam upisala fakultet koji nije potpuno prilagođen osobama s invaliditetom, koji ima određene arhitektonske barijere, koje ima zgrade u koje ja uopće ne mogu ući. Moje obrazovanje se prvih 2,5 godine svelo na glavom kroz zid, jer se znalo desiti jako puno puta da ja moram doći na ispit negdje, a ja ne mogu doći tamo, pa treba uloviti tajnicu, pa treba uloviti profesora, da ja pišem negdje drugdje, odgovaram negdje drugdje. Međutim, eto, 4 godine su iza mene uspješne. Koliko toliko, pandemija koronavirusa jedino što je napravila dobro što ja nisam učila s tim prijevozom i sa svim slaganjem u kojoj zgradi pišem nešto, u kojoj zgradi imam seminar, vježbe, predavanja. To mi je olakšalo. Međutim, ono što je generalno cijeli život osoba s invaliditetom koje žele postići nešto i koje žele biti pod navodnicima jednake s ostalima, jer pod navodnicima sam zato što mi moramo biti, mi zapravo trebali biti jednaki kao svi ostali, je borba i uvijek treba puno više organizacije, puno više planiranja nego nekakvim drugim ljudima koji su zdravi ili koji mogu samostalno otići negdje. Međutim, eto, isplatilo se, isplatit će se još više, nadam se, kroz koju godinu i to je to. Da, ja bih samo naglasila ovo kad si rekla prijevoz. Mi svi znamo kad se nastava odvija u nekoliko zgrada da nisu samo u pitanju te arhitektonske barijere, nego ako se promijeni raspored koji se najavljuje, iako je dobro organiziran prijevoz osoba s invaliditetom u gradu Zagrebu, on za tebe nije funkcionirao onako kako želiš i da nije bilo u nekim trenucima potpore Društva distrofičara Zagreb, vrlo teško bi ostvarila određene kolokvije ili radionice i slično. Apsolutno, prije svega ono što nisam napomenula je da ja dio fizikalne terapije radim i u Društvu distrofičara Zagreb, tako da zapravo jako puno puta vježbam 2 puta dnevno, zato što postoje aparati koje moj terapeut koji dolazi meni kući nema, tipa RespiFit koji jako puno znači mojim plućima. Svi znamo što znači kvalitetno disanje osobama s neuromuskularnim bolestima. Jer prije svega prvo disanje pa onda sve ostalo. A što se tiče prijevoza, evo konkretno meni se dogodilo na 2. godini fakulteta da sam jedan dan imala predavanja u 2 turnusa, odnosno predavanje od 9 do 11 i nakon toga od 3 do 5. Što je značilo da ja moram 4 puta se voziti. Što za etom naravno nije moguće je, ali za 2 vožnje od 4 moram zvati dan prije, a sve ostalo mogu složiti raspored tjedan dana unaprijed. I tu je onda DDZ odigrao savršenu ulogu kad 2 od 4 vožnje sam pokrivala tako.
Osim toga, na neke ispite znalo se desiti da ne stignem na Z, pa onda zovi DDZ, složi kako treba, ali eto, sve je riješeno i to je ono što ja uvijek govorim, a postoje osobe s invaliditetom koje se toga libe, a ne bi trebale, a to je uključivanje u udruge prije svega zbog nekakvog upoznavanja ljudi, stjecanja iskustava, peer counselinga na kraju krajeva, a onda osim toga i usluga koje udruge pružaju, zato što udruge jesu tu zbog nas. Da, upravo je to moje i sljedeće pitanje koje bi željela postaviti, jer ti si kao tvoja majka i kao tvoj otac koji je bio veliki aktivista upravo u našem savezu društava distrofičara, i majka je aktivna, a i ti i majka ste aktivne sada, što ćemo zasigurno čuti u sportu, ali uključena si u društvo od najranijih svojih dana, a sada si i članica predsjedništva društva distrofičara Zagreb i pruža li ti to neke nove vizije, upravo na tragu ovoga što si i rekla malo prije, da je važno uključivati mlade, pa uključivati i djecu u takve organe, da se uče upravljanju i da vide šta je to sve bitno u jednoj organizaciji. Apsolutno, prije svega ja sam u društvu distrofičara uključena, čini mi se, od svoje 7. godine života, znači već evo 16 godina skoro. Tako da značilo mi je jako puno. Prije svega vidiš ljude koji su slični tebi. To je ono što je ono prvo što primijetiš kad dođeš u neku udrugu. A onda ono kasnije što sam ja stekla, moja iskustva kad sam ušla u predsjedništvo je da sam dobila nekav uvid o načinu upravljanja, o načinu kako zapravo sve funkcionira iza zavjesa, da nije sve samo ok, došli smo na terapije, odradit ćemo to, došli smo na radionicu, nego iza toga postoji jako puno truda, pisanja projekata, odlučivanja, što logistike, tako da jako puno mi je značilo, možda čak i za moj posao danas sutra, jer sam možda naučila kako praktičnije odraditi neke stvari koje bi se meni činilo ok, riješit ćemo, zapravo nije samo riješit ćemo, nego ima tu posla. Osim toga, programi koje udruga provodi su inovativni i pružaju jako velike šanse za inkluziju, a to je ono što je djeci s teškoćama u razvoju po meni najbitnije. Da ih se ne isključuje iz redovnog sustava obrazovanja, da ih se ne odvaja od vršnjaka, da nije. Naravno, svi mi imamo prijatelje koji su osobe s invaliditetom, ali ako se mi segregiramo sami po sebi, kako možemo očekivati da će nas društvo prihvatiti jednakima i da nećemo biti izdvojeni ako sami bježimo od zdravog, pod navodnicima zdravog društva, tako da to su neke osnove koje sam ja naučila u udruzi, uz prije svega odgoj doma, udruga je tu pridonijela jako puno. Da, a sad rekla bih tvoj aktivizam i tvoj način ponašanja i ono što moram istaknuti, neodbijanja gotovo ni jednog zahtjeva da negdje sudjeluješ kad znamo da je to potrebno, a između ostalog grad Zagreb uvijek ima nekih aktivnosti. Ti si i kao studentica dobivaš i stipendiju grada upravo za uspjehe i školovanje, kroz školovanje, zato što si imala izuzetne uspjehe. I zajednica Saveza osoba s invaliditetom, kao i Savez društava distrofičara, prepoznali su te i danas si ti i liderica foruma mladih osoba, krovne organizacije osoba s invaliditetom. Kako si se tu snašla, šta tu radiš? Pa prije svega to mi je najnovija uloga. Od nedavno, pa ono što meni znači, ono što sam malo prije spomenula, da mi je jako drago i jako bitno da se osobe s invaliditetom povezuju, a posebice kad se radi o mladim ljudima. Ovi stariji koji su išli u centre za odgoj i obrazovanje su se povezali na ovaj ili na onaj način, su živjeli zajedno, išli u školu zajedno i slično. Nama to nije baš tako, jer većina nas ide u sustave redovnog obrazovanja, tako da se vidimo nekoliko puta godišnje kad se održavaju forumi mladih. Tako da mi je jako bitno da se povežemo što više, da surađujemo što više, što u okviru Hrvatske, što kad se radi o EAMDI, pa bi bilo odlično da se pokrene nekakav sustav peer counselinga za mlade, koji bi omogućio da se razmijene
rješenja, funkcioniranje života i slično, zato što zašto bi se, na primjer, u Hrvatskoj nešto razvijalo od nule ako postoji jako dobra praksa u Velikoj Britaniji, u Njemačkoj i slično. Bilo da se radi o sustavu, bilo da se radi o nekom pomagalu, školskim iskustvima, lijekovima i slično. Mislim da bi to uvelike doprinijelo kvaliteti života. A i samom povezivanju, jer ne znam, mladi jako često odlaze na Erasmuse i slično, bar oni koji studiraju. Nama, osobama s invaliditetom, je to nešto teže, jer mislim, zahtjeva to jako puno truda i nekima od nas, konkretno meni, ne mogu otići na 3-4 mjeseca od doma iz više razloga, osim toga što živim sama s mamom. Imamo baku, maminu mamu koja je stara i koje evo mama i ja vodimo brigu, tako da postoje stvari zbog kojih je ne samo da se mi vidimo, nego jako lijepo je poznavati ljude iz različitih dijelova Europe, pa onda i svijeta. Da, drago mi je da si spomenula, dok je bila mlađa i snažnija, baka je brinula o vama, a sada brinete vi o njoj. I ja ću spomenuti jedan segment kad smo snimali jedan film za društvo distrofičara, upravo se dogodio onaj najsnažniji potres u Zagrebu. Vi ste bile u prostorima društva radi filma, a vaša reakcija nije bila kako ćete vi, nego zovi baku da se vidi kako je ona. To je fantastično, što znači ne tražite samo pomoć, nego isto tako i pomažete i svojim kolegama i svojim prijateljima. Oba ste, i ti i majka je predsjednica, ti si tajnica Boćarskog kluba, i to je na neki način potaknulo je mlade u društvu distrofičara, pa i u cijeloj Hrvatskoj, da se svi počinju, oboljeli od mišićne distrofije, sve više baviti boćanjem. Kako je to započelo i kako to izgleda, Katarina? Pa to je započelo prije, sad je 21. ja mislim prije 6 godina, kad je mama odlučila da sam ja dovoljno odrasla da ona ne treba biti doma, i onda je rekla da bi ona se počela baviti nekim sportom, pa je razmišljala hoće li to biti šah ili boćanje, međutim kako još uvijek u snazi u odnosu na ostale osobe s invaliditetom, odnosno na ostale distrofičare, odlučila je da želi probati s boćanjem. Jer kao šah je bio još prije nego što se udala, pa sad želi probati nešto novo. I otišla na trening i rekla kako je to super, kako se njoj to jako sviđa. I kako bi ja trebala doći da bi tebi to sigurno, Katarina, dobro išlo. Ja onak, mama daj me pusti, onak ne mogu, imam previše posla i škola i sve, ali ajde, jednu subotu ću ja otići s njom, da njoj udovoljim kao da eto, odradim i to da reda radi odem na trening. Međutim, ja sam otišla i ispalo da meni to jako dobro ide, da imam ruku za to i meni se to svidjelo. Tako da sam osim te subote dolazila i sve sljedeće subote, a kad god je bilo vremena i prostora u rasporedu sam dolazila i na ostale treninge. Tako da, eto, ono što sam ja primijetila da nakon mojeg uključivanja, zašto ja stalno pričam o tome, zašto ja stalno stavljam nešto na društvene mreže vezano uz boćanje, da se uključilo još nekoliko mojih prijatelja koji su osobe s mišićnom distrofijom, koje su težeg stupnja invaliditeta i ono što je najbitnije su shvatile da se mogu baviti boćanjem, jer boćanje je jedini paraolimpijski sport kojim se mogu baviti osobe koje ne mogu apsolutno ništa, odnosno osobe s najvećim stupnjem oštećenja. I eto, zadovoljni oni, zadovoljna ja. Rezultati, ajmo malo o rezultatima koje si postavila. Rezultati s obzirom na trud nisu izostali. Evo, bila sam 2 puta na Europskim paraolimpijskim igrama mladih. Jednom u Genovi, jednom u Finskoj. Iz Genove 2017. sam donijela broncu europsku. Iz Finske je došlo pojedinačno zlato. Na Regional Openu 2019. u Zagrebu sam u paru osvojila srebro. I još je tu iza mene nešto medalja na nacionalnoj razini, od kojih je meni najdraža ona koja je zadnja bila 2019. godine. 2019. godine sam postala prvakinja Hrvatske u svojoj kategoriji. Zbog čega je to meni toliko bitno i toliko važno i toliko lijepo je da sam pobijedila našeg paraolimpijca koji evo sutra putuje na paraolimpijske igre i da je on bio viceprvak, a ja prvakinja, što je njemu bilo malo gorko, ali je meni bilo posebno slatko jer je meni pobijediti njega posebno drago.
Tako da, eto, funkcionira sve dobro, za sad balansiram fakultet, posao, treniranje, fizikalno i sve živo, tako da vidit ćemo do kad ću, ali Ja sve bih dobro. samo prokomentirala pobijediti našeg paraolimpijca. Uistinu treba biti čast jer je teško ga bilo pobijediti, ali evo on je uspio, što mu čestitamo. A moram reći, kad sam ja došla u Pulu u posjetu udruzi, otišli smo na jedan njihov trening i ja osobno sam, odnosno on me je nagovorio da probam kako boćanje izgleda i rekla sam sva sreća da nisam tu uz njega u Puli, jer bi i ja se bila prihvatila boćanja. Izazovan je sport sigurno za mlade ljude, posebno ovo što si ti istaknula, koji nemaju mogućnost nijednog pokreta, jer postoje pomagala s kojima se to radi i asistenti, jel, da se time bave. Na nacionalnoj razini si uključena i u ono nešto što se kaže potpora sustavu da bolje riješi neke stvari, a to je da pratiš i prikazuješ stanje pristupačnosti web stranica, zato što je nova evropska direktiva, a i naš zakon o pristupačnosti web stranica i mobilnih aplikacija sve države Evropske unije obvezao, trebale su do rujna prošle godine učiniti pristupačnim web stranice ili barem izjavu staviti na web stranice zašto nije pristupačno. Pa evo, kako to doživljavaš i na koji način si tu pristupila? A mislim, kako sam pristupila, koji svim svojim obvezama što prije mora biti riješeno što bolje. Što naravno kad ne ovisi o meni nije slučaj. Jer nije da ja mogu sama složiti pristupačne stranice, ali ono što sam primijetila je da otkad sam održala ono predavanje u Državnoj školi za javnu upravu nakon implementacije zakona u praksu, primijetila sam da se jako puno stranica postalo pristupačnije, odnosno da na svakoj stranici, na većini stranica koje otvorim, koje se tiču Republike Hrvatske, one koje nisu naše, naravno nemaju tu obvezu, na primjer Facebook, nema obvezu prilagođavanja stranica, međutim stranica Sabora, stranica ne znam, onog e-građana, onog korisničkog pretinca, bilo čega je pristupačna i većina stranica i web shopova, što je meni jako drago, jer mislim nije da idemo svaki dan na web stranicu Sabora da vidimo šta ima novo, nego idem na ne znam Konzum Klik ili ne znam na neku drugu stranicu gdje ću naručiti nešto što mi treba za svakodnevni život. Ono što mi je jako drago, dakle, pristupačne su. Većina njih ima onu ikonicu negdje u ćošku koja se tiče pristupačnosti, gdje se može odabrati vrsta prilagodbe koja je potrebna. A ono zašto smatram to bitnim, baš ono što sam rekla, moramo učiniti sve da oni koji možda nisu jednaki po nekim fizičkim pretpostavkama budu jednaki u praksi. Dakle, da imaju jednaki mogućnosti. I novo predavanje, jel da? Da, pripremam novo predavanje za mjesec dana i sad se nadam da ću spominjati više primjera dobre prakse nego onih iz loše. I ne se nadam, nego sam sigurna jer sam već nešto istraživala, tako da ono što me veseli su pozitivne promjene i nadam se da ćemo ići još više prema njima. Kao predsjednica Foruma mladih zajednice Saveza osoba s invaliditetom i imala si i međunarodni angažman, upravo Evropski forum osoba s invaliditetom, njihov odbor za mlade i Evropska organizacija neovisnog življenja organizirali su zajedno sa zajednicom seminar za mlade, konferenciju na kojem si ti predstavila položaj mladi i neovisno življenje u Republici Hrvatskoj. Tako je. I šta si ti tada rekla o tom neovisnom življenju i kako ti se čini u odnosu na druge kolege koji su imali izlaganja gdje smo mi u Hrvatskoj? Pa konkretno ja ću govoriti za nas u Zagrebu, jer je opet razlika nas u Zagrebu i onih u ostatku Hrvatske, jer su drugačije slabije povezani i generalno podrška grada Zagreba, to je samo gradskog ureda i kompletne gradske uprave je jako velika. Tako da, evo, mama i ja živimo same. Obje smo osobe s invaliditetom, s mišljenom distrofijom i funkcionira relativno dobro. Rećemo relativno dobro jer uvijek može bolje.
ali mislim da smo nas dvije primjer neovisnog življenja i kako se može funkcionirati uz razne što socijalne usluge koje se pružaju u gradu Zagrebu, što usluge specijaliziranog prijevoza koje, mislim, kažem, mi u Zagrebu stvarno imamo, možemo se pohvaliti time da ne samo da imamo odjel specijaliziranog prijevoza za osobe s invaliditetom, imamo i prilagođena sredstva javnog prijevoza, točnije svi autobusi i niskopodni tramvaj imaju ugrađene rampe koje se mogu otvoriti kako bi osoba u invalidskim kolicima mogla pristupiti sredstvu prijevoza. Tako da mi u Zagrebu živimo dosta dobro. Da, u suštini možemo tako i zaključiti. Ima mjesta velikom unapređenju, ali neovisno življenje je jedna filozofija koja je u Zagrebu relativno dobro zaživjela. A osim ovoga, sudjeluješ i u jednom međunarodnom projektu. Šta možeš reći za tu aktivnost? Pa, to je projekt koji se tiče dakle, prijevoza osoba s invaliditetom generalno, odnosno to je dio projekta koji je grad Zagreb potpisao unutar onog EU Horizon. Znači, tiče se prilagođavanja prijevoza generalno. Ono što je primarni cilj grada Zagreba je prilagođavanje prijevoza, ali ono što je drugačije u odnosu na druge projekte je to da je ovaj projekt uključio mlade osobe s invaliditetom koji su sudionici projekta, članovi core user tima koji daju svoje mišljenje o trenutačnom stanju, o tome na koje bi se načine stanje moglo unaprijediti, to jest uzima se u obzir korisnička perspektiva, ali ne samo iz perspektive toga da brinemo za one koji ne mogu, nego da osobe s invaliditetom, odnosno one koji pod navodnicima ne mogu, različite vrste invaliditeta, daju svoje ideje za unapređenje prijevoza. Tu smo, na primjer, mi mladi davali ideje kako bi se digitalizirao javni prijevoz, odnosno da, na primjer, u svakom trenutku na tramvajskoj stanici to i to i znamo koji tramvaj dolazi, je li on prilagođen ili nije, autobusi isto tako, je li neko autobusno stajalište prilagođeno i slično. Ono što je osim toga bitno je da je, kažem, osim što se nas sluša, to nije angažman koji je samo volonterski, kao ok, dajmo im da oni nešto tu kažu, nego je to stvarno, nas se smatra kao jednakopravne članove tima koji sudjeluju na projektu i mi smo za to plaćeni. Tako da nije ok, ajmo ih poslušati, nego stvarno cijenimo njihovo mišljenje i uvažavamo ih kao jednako našem, što zapravo bi trebalo biti tako. Tako da mislim da baš generalno strategiju za osobe s invaliditetom i nekakvo izjednačavanje mogućnosti grad Zagreb provodi uvelike. Da, smatram da je ovo jako važno bilo naglasiti, jer u nekim zemljama stručnjaci koji sudjeluju u istom ovom TRIPS projektu o kojem govorimo smatraju da osobe s invaliditetom ne treba platiti jer je to njima interes. Mislim, mi smo smatrali kao tim da to nije dobro riješeno. Pa evo, Katarina, na kraju bih ja apostrofirala jednu stvar koja je meni u ovom razgovoru ispala iznimno vrijedna, a sigurna sam da će to i ostalima se svidjeti, pa i predsjedniku EAMDE, gospodinu Tadeju. Pokretanje, ako sam dobro razumjela, pokrenula si jednu inicijativu da se nakon ovoga, kad se završi serija svih ovih intervjua i predstavljanja pojedinih zemalja, pokrene uvođenje takve jedne mreže peer kancelara za neuromuskularne bolesti, posebno mladih peer kancelera, što bi značilo i vaše međusobno umrežavanje, povezivanje, ali u krajnjem slučaju i unapređenje i pružanja podrške osobama sa neuromuskularnim bolestima, ali i kvalitete njihovog života. Apsolutno, mislim da bi to bila jako lijepa inicijativa. Ponajprije, kažem, iz razloga da znamo kako je, gdje je situacija. Osim toga, palo mi na pamet recimo ono što je najbitnije kod nekakvih sporednih stvari, recimo da mi mladi imamo i život bez obzira na to što korona je situacija takva kakva jest. Recimo, ja ću korisniju informaciju dobiti od, ne znam, stanovnika Atene koji je u invalidskim kolicima, da znam koje turističke atrakcije mogu posjetiti, koje ne mogu. Isto tako,
on ili ona od mene koja živim u Zagrebu, tako da osim samog nekakvog upoznavanja ljudi i stjecanja kako je kome, mislim da će biti jako lijepa razmjena informacija i ono što će poslužiti svima, a posebice nama mladima s invaliditetom. Evo, pa za kraj imam još jedno pitanje, jedino i s tim bi završili. Što bi ti poručila mladima sa neuromuskularnim bolestima? Šta bi ja poručila? Pa ja bi poručila da ja ću se držati riječi svoje profesorice iz obiteljskog koja je rekla da kad je upoznala mene, da je shvatila da postoji osoba koja ne prihvaća ne kao odgovor. Tako da ja živim život na način da ne prihvaćam ne kao odgovor. Ako sam uvjerena u to da se nešto može napraviti, pa bi isto preporučila i svim osobama s invaliditetom, generalno posebice kad radim mladima s neuromuskularnim bolestima, teško je nekad prihvatiti sebe, teško je prihvatiti deformacije, teško je shvatiti da si drugačiji od drugih, ali prije svega ljepota života je u različitosti. A ono što sam rekla, da ne prihvaćam neka odgovor, da ako ste sigurni da nešto možete i vjerujete u sebe, da će uz trud i rad rezultati doći. I ne koje neko govori nemoj ti to, nemoj tako ili nemoj njega zamarati, sam se vi zamarajte. Do svoje granice znate kad vam je dosta. Eto, ja sam neka primjer kad neprihvaćanje neka odgovora je ispalo dobro. Tako da eto, nadam se da će i nečije drugo neprihvaćanje ispast još bolje nego moje. Hvala lijepa na ovom prekrasnom razgovoru i na svim tim korisnim informacijama, a i na ovoj inicijativi. Hvala vama na pozivu. Molim lijepo. EAMDA i ove godine organizira međunarodnu konferenciju osoba sa neuromuskularnim poremećajima 15. i 16. listopada. Ovo je jedinstven način da se uči i razmjene iskustva i dozna što je novoga u svijetu neuromuskularnih poremećaja. Stoga ne propustite priliku da se registrirate putem web stranice www.eamda.eu. Pridružite nam se i doznajte puno više o neuromuskularnim poremećajima i upoznajte našu veliku evropsku obitelj. Dobrodošli. Poštovani slušatelji, ali i vi cijenjeni gledatelji koji ćete nas pratiti putem YouTube kanala, sa nama je u ovom trenutku Ivana Smolčić-Jerković, magistra psihologije. Ivana, jedan lijepi i topli pozdrav i dobro nam došlo. Bog, hvala na pozivu. Ivana i ja se danas čujemo u ovom programu iz jednog specifičnog razloga. Naime, Ivana je kao psiholog napravila jedno istraživanje koje je vezano uz COVID i osobe s invaliditetom. Znamo da je COVID pogodio sve i da je ovih 1.5 godina ili nešto više puno stvari se toga promijenilo, izolacije i ovoga, ali osobe s invaliditetom su ipak nekako posebno ugrožena skupina. Ivana, daj nam one osnovne podatke koje si iz istraživanja izvukla i dobila. Evo ovako, pa da, uglavnom kad smo krenuli pričati o tome da bi napravili neko istraživanje, ponukala nas je jedno drugo istraživanje koje je rađeno u Hrvatskoj, psihologinje sa katedre za psihologiju Sveučilišta u Zagrebu su izdale svoje rezultate i napisali su da skoro ne postoji osoba koju pandemija nije njen život na neki način promijenila. To me ponukalo zato što radim u udruzi osoba s invaliditetom i kroz priču sam čula da zapravo postoje neki ljudi kojima pandemija nije utjecala na život zato što i onako žive izoliranijim životom. Pa me zanimalo koliki je postotak, odnosno nas je zanimalo kolegicu Katarinu Šarčević-Ivić-Hofman i Bernardu Veseličić, koliko je taj postotak ljudi kojima pandemija nije pretjerano utjecala na život i koji su to možda neke odrednice života, načina života i nekakvih naših psiholoških načina reagiranja na situaciju koje nas čine, odnosno zaštićuju nas da nam ta jedna pandemija tako velikih razmjera ne utječe na život. Ono što je posebno kod osoba s invaliditetom, što su one zapravo
nisu ranjivije samo zbog svog položaja, nego zdravstvena politika i nekako sve mjere i preporuke nisu vodile brigu pretjerano o osobama s invaliditetom, što znači da oni, iako uz svoj invaliditet imaju recimo respiratornih, imunoloških nekakvih problema, mjere koje su donesene nisu bile u skladu sa onim što one zapravo još mogu napraviti. Socijalna distanca, higijenske mjere, postoje osobe s invaliditetom koje ne mogu to provesti. Znači, treba im asistent, treba im pomoć u kući da bi obavile te osnovne nekakve mjere suzbijanja pandemije. I onda su oni zapravo nekako još ranjiviji u ovoj situaciji. Ono što je nas zanimalo koliko je, zato što su rađena neka istraživanja vani, jedno istraživanje u Velikoj Britaniji je pokazalo da su osobe s invaliditetom ranjivije, osamljenije u ovoj pandemiji, pa je nas zanimalo kako je to u Hrvatskoj. I zapravo smo potvrdili da se osobe s invaliditetom u odnosu na prije pandemije u pandemiji osjećaju usamljenije, nesigurnije, bespomoćnije, a isto tako osjećaju se manje sretno i manje ispunjeno. Pa nas je zanimalo postoji li možda nešto u njihovom životu u obitelji da je nekako zaštitni faktor tih nekakvih osjećaja, odnosno zaštitni faktor mentalnog zdravlja. I ono što smo dobili u istraživanju je da osobe koje žive u kućanstvu sa 3 i više osoba su nekako, kod njih su znači osjećaji bespomoćnosti, nesigurnosti, usamljenosti bile manje nego kod onih osoba koje su živjele sa jednim ili dvoje članova obitelji. Zapravo oni čim imaju više ljudi u kući su sigurniji u to da će im neko zapravo moći pomoći obaviti sve one stvari koje trebaju, tako da su to je jedan od zaštitnih faktora, znači jer oni zapravo sami ne mogu možda odraditi samo brigu, održavanje kućanstva i tako dalje. I zapravo jednostavno to sve je utjecalo na to da one iskazuju veći utjecaj koronavirusa na njihovu dobrobit, na njihovo zdravlje, na pristup zdravstvenoj njezi, na pristup namirnicama, lijekovima, na njihove odnose. Jednostavno, evo, veći broj ljudi u kućanstvu je nekako bolje i vidimo da u Hrvatskoj koliko god mi živimo onako grupno, u ovim pandemijskim uvjetima je sigurno to bolje. Još jedan detalj koji je sigurno jako važno napomenuti. Osobe sa invaliditetom s kojima si ti svakodnevno u kontaktu nisu imale otpor prema cijepljenju, dapače željele su se cijepiti upravo radi toga da bi se zaštitile sebe, ali i sve one koji su u dodiru s njim. Pa da, mislim, nama je bio problem, znači u onom prvom lockdownu zapravo i kad je krenulo, znači prestale su sve naše aktivnosti u udruzi. Prestalo je, znači poludnevni boravak, usluge, osobne asistencije su bile proređene, pomoći u kući i jednostavno su vidjeli da odnosno da ne mogu živjeti bez tih usluga i da je jedini pravi način da zaštite sebe, pogotovo zato što većina njih ima u komorbiditetu dodatne nekakve imunološke bolesti, respiratorne, da im to otežava život više nego što odnosno da je cijepljenje sigurno bolje, odnosno idemo napraviti nešto, pokušat ćemo napraviti nešto da tu situaciju zaustavimo i da, mislim, ranjiviji su, osjetljiviji i mislim da im je to, sad su nekako malo sigurniji. Sjajno. Ivana, hvala ti puno što si sa nama podijelila ove rezultate istraživanja. Pratimo i dalje sve što se događa po ovom pitanju. Nadamo se da će ova situacija sa COVID-om polako, ali sigurno ići prema nekom svom kraju. Pa makar morali i odraditi još i ovaj 3. krug cijepljenja, ali da dođemo do neke sigurnosti i da se ponovo počnemo ovako intenzivnije družiti i udrugama,
ali i na nekim drugim stvarima poput sportskih natjecanja ili onih stvari koje naši članovi jako zanimaju. Pa da, ja bih još samo za kraj rekla da ovim istraživanjem je rađeno još nekakve analize, ali zapravo ono što se pokazalo kao najbolji zaštitni faktor je jačanje otpornosti. Znači, zguglajte si načine kako jačati otpornost, psihološku otpornost, kako recimo socijalna podrška utječe na samo mentalno zdravlje. Okružite se prijateljima, radite ono što volite, družite se s ljudima, pa makar i online, budite podrška jedni drugima i valjda nećemo imati dugotrajno ovako stanje, jer kažem, osobe s invaliditetom su onako isključene i izoliranije, a ova situacija im dodatno komplicira život. Ivana, još jedanput hvala ti puno na gostovanju u našem programu. Evo, sa nama je bila Ivana Smolčić-Jerković, magistar psihologije. Veliki pozdrav iz cijele Europske unije. Hvala, Toco, bog! Ovu radio emisiju za osobe sa neuromuskularnim oboljenjima podržavaju tvrtke Novartis, PTC Therapeutics, Roche, Biogen i partneri Savez društava distrofičara Hrvatske i Radio 92 FM, radio lokalne zajednice u Hrvatskoj. Uz njihovu podršku emisija će dobiti širi doseg i slušanost u Europskoj uniji. U ime AMDE zahvaljujemo se na njihovoj ogromnoj podršci, a vi, poštovane slušateljice i slušatelji, ne zaboravite pratiti web stranice www.amda.eu gdje će sve snimljene i titlovane na engleski jezik emisije biti objavljene za kasnije gledanje i slušanje po vlastitoj želji.